Pa, dragi magovi, dobrodošli. Dobrodošli u jedno jako, jako, jako potrebno predavanje, pod navodnicima, ovo je više naš neki sastanak, gdje ćemo se malo pozabaviti sa temom kako početi raditi ceremonijalnu magiju, ali također i kako nastaviti raditi ceremonijalnu magiju. Ali prije svega znate da ćemo krenuti ritualno i samo kratko ćemo zatvoriti oči. Osjetit ćemo tijelo. Osjetit ćemo srce kako kuca. I naći ćemo mali osmijeh na gornjem nepcu. Sa tri izdaha otpustit ćemo sve što nije sad i ovdje. Sve zaostatke današnjeg dana. Sve što remeti naš centar, našu prisutnost. I prvo ćemo zajedno izdahnuti. I uzet ćemo veliki udah, pun jasnoće. Sa izdahom sve van. Udah ja, moja jasnoća, moj centar. I izdah sve ostalo van. I još jedan udar. Napuni se, nahrani se svjetlošću. I izdah. I osjeti mekano lice. I pusti sve mišića lica da se malo razviju. Da se rastope. I uši, i tijeme, i vrat, i ključne kosti. I rastopit ćemo i ramena, i laktove, i šake, i dlanu, i sve prste. Sa udahom ćemo raširiti prsni koš u svim smjerovima. Sa izdahom, mekani stomak, mekani kukovi, bedra, koljena, stopala. Iako nemate stopala na podu, spustite stopala na pod. Raskrižajte noge ako su prekrižene. Samo ćemo kratko zamisliti. Tako daleko, daleko iznad naše glave postoji izvor svega što postoji. Izvor blještavo bijelog svjetla koji se spušta direktno do vrha naše glave. I tu radi jednu lijepu, blještavu kuglu svjetlosti. I osjeti tu blještavu kuglu svjetlosti na vrhu glave, kako pulsira. Je ta ista zraka svjetlosti koja se spustila od vrha, vrha, centra univerzuma. Do vrha glave, spušta se od te naše blještave kugle s vrha glave. Do jedne nove kugle u grlu. Ne sivkasto roze kugle, biserno sive. Sjetimo je kako tu postoji, kako je čvrsta, kako je jasna. I blještavo svjetlo se spušta dalje, niže, prema srcu. I tu osjećaš jednu veliku zlatnu kuglu, kao jedno veliko zlatno goruće sunce. Kako pulsira u tvojem centru, u tvojem srcu i hrani cijelo tijelo, cijelo energetsko polje i daje ti toplinu i žar i strast. I svjetlo se spušta još niže, do zdjelice, do kukova. I tu osjećaš jednu ljubičastu svjetlosnu kuglu. I samo je osjeti, samo je primijeti. Ljubičasta kao ametist. I onda se svjetlo spušta niže, kroz naše noge, do stopala. I tu formira jednu blistavu crnu kuglu. I osjećaš je kako te uzemljuje, kako ti daje stabilnost.
Svjetlo se spušta još niže, kroz pod, kroz zemlju. I sjećaš ispod sebe majku zemlju u obliku ogromne smaragdno-zelene kugle svjetla. O, kako je moćna. I sa udahom potegni tu moć, tu silu majke zemlje do svoje crne kugle u stopalima. I gore višlje do ljubičaste kugle u zdjelici. I još višlje do zlatne kugle u srcu. Još višlje do sivkaste kugle u grlu. I još višlje do svjetlosne kugle na vrhu glave. I sjećaš tu moć kako ide još visoko, visoko uz onu tvoju blještavu zraku svjetlosti i penje se gore, gore, gore do izvora. Istovremeno od izvora još jedan put osjećaš zraku svjetlosti kako ide do vrha tvoje glave, spušta se do grla, do srca, do zdjelice, do stopala i ulazi duboko u majku zemlju. Centru, to je blještavo sunce u srcu. Daleko iznad tebe, izvor svega što postoji. Daleko ispod tebe, majka zemlja pulsira životom. I osjeti taj spoj u svojem srcu. I nađemo li osmih na gornjem nebcu. I uzmi još jedan veliki udar. I mekano, mekano otvori oči. Dragi magovi, još jednom dobrodošli. Vjerujem da ste sad fokusirani na ovo što ćemo danas raditi, što ćemo danas pričati. Danas smo se okupili ovdje. Prvo, kako bismo poželili dobrodošlicu svima vama koji ste početnici na ovom putu i svima nama koji smo već dugo na putu, ali se i dalje osjećamo kao potpuni početnici. I osjećati se kao potpuni početnik je zapravo predivno. Jer imaš tu znatiželju djeteta, imaš taj osjećaj ja ništa ne znam, i radiš, i imaš strast, i istražuješ, i pokušavaš nešto smisliti, osjećaš učinke svojih praksi. I ta strast početnička te zapravo drži u ovom cijelom velikom radu, takozvanom, usidrenom u to tvoje otvoreno polje zapravo. Jer mi kad smo početnici i kad mislimo da ništa ne znamo, mi smo zapravo otvorena uma. I svaka informacija je dobrodošla. E sad, kod ceremonijalne magije, to ste sigurno svi primijetili, ja sam svakako to primijetila, jako, jako, jako teško je na početku naći prave informacije. I na početku ovog puta si pun dilema, pun pitanja, pršte iz tebe na sve strane. I moram vam reći da će se to i nastaviti još neko vrijeme. I kad idete tražiti naokolo učitelje, znanja, knjige, informacije, kako se rade rituali, podete na YouTube, pa, ne znam, ukucate Lesser Banishing Ritual of the Pentagram i onda vidite sto svega i svačega, pa ovaj radi po ovom principu, ovaj radi po svojoj metodi, a onaj tamo je učio od Alistera Crowleya, pa onda zaziva neka druga imena. I to je ogromna buka svega i svačega. I ima jako puno materijala, međutim taj materijal je nesustavan, nesložen i jako, jako teško je zapravo u moru svega toga pronaći prave informacije. I kako niko ni ne zna kako stvari stoje, onda ti nitko ni ne želi reći kako da kreneš i s čim da počneš. I onda ti se učini da ti treba nekakva organizacija. E, onda počneš googlat po organizacijama, a onda si tek, onda si tek nagrabusio jer onda vidiš nekakve
čudnovate muškarce u crnim haljama kako u nekakvim podzemnim prostorijama mantraju dubokim glasom i drže velike baklje i kažu, ojme, ne bi ja to. Ja bi samo radio magiju. To je sve što bi ja. Ja bi radio magiju. I evo, ja sam prošla dosta dugo taj put bez učitelja, jer magija voli da kreneš. Magija voli da kreneš tako, zaigraš se na sve strane i onda nađeš informacije koje su tebi bitne. I ja sam svašta griješila po putu i pitala sam ja na sve strane, svašta sam pitala, svakakve ljude, međutim nikakvi odgovori nisu tu dolazili. Onda sam čak našla jednu tutoricu. O, divota, tutorica, super može. Ne ispalo da ni tutorica zapravo ne zna najbolje to sve što je mene zanimalo, a mene zanimalo ono, školski, kako ćemo mi to? Kako se kreće, koji je prvi korak, šta onda radim, koliko dugo to radim, kad radim sljedeći korak, ono, kako treba, ne? I ali to sve bude fazi, ne? I onda mi je trebalo par godina da nađem pravi put. Kako nisam htjela ući u sektu, kao što ni ne želite, tako sam uspjela na kraju izmanifestirati ono što sam htjela, a to je jedna ovakva zajednica strastvenih zaljubljenika u magiju koji ne žele pripadati nikakvom redu i koji ne žele raditi ništa po dogmi, nego raditi kroz svoje vlastito iskustvo. I nije se slučajno dogodila ova naša vesela magijska zajednica, jer vrijeme u kojem živimo je ovo naše ludo novo doba i ovakva znanja odjednom počinju interesirati mnoge od nas. I shvatili smo da su ovakva znanja dostupna svima nama. I onda smo počeli raditi prakse i shvatili da prakse rade munjevito brzo. I kad kreneš ovim putem i kad imaš zajednicu, stvari su dosta jednostavne. Primijetili ste već kako se mi družimo na našoj Telegram grupi već pa jako dugo, 1 godinu i pol dana. Stvari su jednostavne kad imaš koga pitat, kad imaš gdje postaviti svoje pitanje. I zapravo magijski put je prilično jednostavan i rituali koje radimo su jako logično složeni, jednom kad dođete do pravog redoslijeda. Jako logično su složeni i nema ih niti puno. Stvarno ih nema puno. I možete jako puno stvari napraviti sa ovim osnovnim ritualima koje više manje mnogi već i rade. I kako dobivaš sva ta znanja? Dobivaš ih kroz iskustvo. Znači, ljudi vrlo često na početku žele čitati knjige, žele nešto, pokušavaju naći neku filozofiju, nešto pokušavaju naći. Međutim, nijedna knjiga te neće dovesti do rezultata praksi. Zašto? Zato što svatko od nas dobije upravo ono što mu treba. I mi vrlo često nismo svjesni toga što nama treba. I kad krenete u ovaj rad, lagano se stvarnost oko vas počinje mijenjati i vi počinjete se ponašati drugačije. I evo, imamo baš jedno spontano dijeljenje na našoj Telegram grupi, vjerojatno ste primijetili, o učincima praksi. Pa tamo kaže, imam puno više mira, intuicija mi se totalno otvorila, jasni su mi moji odnosi, jasno mi je moje ponašanje, jasno mi je zašto manifestiram to što manifestiram. I također manifestiram stvari koje mi trebaju, iako ih nemam taj čas, manifestiram ih momentalno, zato što sam se pustila u to sve zajedno. I kod magijskog puta strahovito je važno to prepuštanje. Znači, gle, radim svoje rituale svaki dan i doći će ono što treba doći. I ok je. I to možemo shvatiti kao jednu našu malu vježbu koncentracije. Čak i meditacije s vremenom. E, ono što je kod magije jako zanimljivo je to našo puno pitanja. Znači, mi imamo cijelim putem strahovito puno pitanja i odgovori nam dolaze kako radimo. Odgovori nam svi dođu
kao što manifestiramo košulje i ključeve i sva što manifestiramo, isto tako manifestiramo i te odgovore. I oni dolaze i slažu se u našu banku znanja. I zašto se to događa tako? Zato što kroz ovaj naš veliki rad, kako mi to zovemo, ne mi kao mi, to se zove veliki rad, mi budimo dijelove naše svijesti, komad po komad, dio po dio. I mi kad, prije nego što krenemo raditi ovaj veliki rad, nismo ni svjesni toga šta sve u našoj svijesti postoji i nismo ni svjesni zapravo toga šta se treba probuditi u toj našoj svijesti. Jer čini nam se kao, pa šta ono, živim kao i svi ostali ljudi. E, nemaš pojma šta sve zapravo imaš unutar sebe. E, mi smo ogromna bića, jako smo velika bića i sadržimo strahovito puno svega u sebi. I znači, kako krećemo i počinjemo raditi rituale i lagano to pojavljuju se pitanja, šta sada, koliko dugo, jel ja radim ovo dobro, to je vječno pitanje. Jo, ja ne dišam najbolje, ja sigurno sam nešto pogriješio. To je čista Đurđa, okay? To je Đurđa na dijelu. Ono što je bitno je dosljednost i radim svaki dan. I radim svoje svaki dan i ništa me neće omesti tome, to je moja čista radost. I svi vi koji ste već krenuli na put i počeli raditi pentagrame ili heksagrame ili već ste neko vrijeme na putu, znate da je naša praksa čista radost. I ta pitanja koja se stalno pojavljuju su dio našeg puta i dio velikog rada. I to što sam rekla na početku, stalno se osjećaš kao početnik i to je prekrasno. Imaš tu znatiželju djeteta i čini ti se da si nesiguran u samoga sebe, a zapravo ono što radiš je budiš dijelove svoje svijesti koje će ti dati sigurnost, ne samo unutar rituala, nego unutar tvog svakodnevnog života. I taj naš veliki rad ne zove se uzalud veliki rad. To je stvarno veliki rad. To je, wow, rad je ogroman, iako zapravo nema puno posla. Ali imaš posla malo po malo svaki dan i kako te rituali dalje vode putem, tako imaš posla sam sa sobom. Jer nailaziš, znači dijelovi tvoje svijesti se lagano bude i ti odjednom nailaziš na neke nove dijelove svoje svijesti, na neka nova stanja, na nova promišljanja, na nove želje, na nove odnose, na nove ljude i počinju ti se manifestirati u okolini neke potpuno nove situacije koje nikad do sada nisi probudio. To jer si probudio dijelove svoje svijesti koje su do sad bili uspavani. I ono što je bitno kod tog našeg velikog rada je da rituali te sami vode. Naravno, treba ih naučiti i treba ih naučiti kvalitetno. I tu smo zato mi. Zato smo mi ovdje, između ostalog, da svi odradimo taj ritual onako kako smo se dogovorili. Jer ako ste probali googlat i tražit, primijetili ste da to postoji jako puno verzija nekih rituala. I znate da ja volim ići šta je moguće više u nekakav korijen stvari. Znači, ja volim izaći iz ovih raznih tumačenja. I ovaj učitelj je dodao ovo, onaj učitelj je dodao ono, pa smo svi skupa dodali ovo, pa smo oduzeli ono. To sve može proizaći iz nečijeg đure. Ja uvijek volim se vratiti nekako u najstariju varijantu ili barem neku varijantu rituala koja je oslobođena nekih dodanosti koje su se dodane kasnije. Ne? I vidjet ćete, znači to, pentagrame, razni ljudi rade drugčije, svakako. I ono što sam ja htjela zapravo kroz svoj vlastiti rad je dobiti neke upute koje će imati smisla i koje će biti najtemeljnije moguće. Jer vidjet ćete da kako se budete razvijali, kako budete radili, razni rituali će vam se malkice mijenjati. I to je ok. To je dio velikog rada. Ne odmah, nego s vremenom. Naprimjer, nakon par godina što radite pozivajuće pentagrame,
oni će možda dobiti neke nove elemente. Okay? Treba vremena, zato što želiš da sam to dobiješ. Znači, sad ja vas stalno ne želim kvariti sa svojim iskustvima i zato se možda ponekad čini da ne želim jako puno dijeliti. Ali ne želim vam reći, e, znate šta, meni se nakon par godina pojavilo puno kodova unutar mojih pentagrama i oni su postali blještavo bijeli umjesto da budu plavi ili zeleni i tako dalje i tako dalje. Zato što je to dio tvojeg vlastitog puta. Tebi će se događati stvari onako kako će se događati. Treba ih pustiti da se dogode. Ali one će se dogoditi spontano. I ovaj veliki rad jako, jako, jako puno ima učenja o prepuštanju. Ima učenja o puštanju kontrole i povjerenju u znanje koje ti je dano. U to neko drevno znanje koje svi skupa želimo, tražimo i pratimo. Ne. I naravno, bitno je imati ovu našu zajednicu, zato sam je tako jako zahvalna na svima vama, za svu tu podršku i odgovore, ali također i za motivaciju. Zato što ovaj rad zna biti naporan, repetitivan je i mora biti takav. Svaki veliki rad je repetitivan, svaki. Traži od tebe da svaki dan staneš i kreneš raditi svoju praksu na isti način koji jučer i na isti način koji od prije 6 mjeseci i isti način koji pre 3 godine. Ono što je tu različito si ti. Okay? Ti si onaj element koji je različit u toj praksi. I kad to počneš shvaćati, svaki dan ti postane urnebesno uzbudljiv. Jer staneš, kreneš raditi svoj kabalistički križ i wow, nešto je potpuno drugačije danas. Nije kabalistički križ drugačiji, ti si drugačiji. I onda se negdje u tvom suptilnom energetskom tijelu počne događati istraživanje. Šta je to bilo drugčije? Ne moraš toga uopće biti jako svjestan, to će se događati prirodno i kroz tiho znanje. Okay. E, znači to, svaki dan moraš stati, svaki dan moraš odraditi svoje rituale. Nisu oni dugački, ali na, opet sad pentagram, joj. Opet sad srednji stup, joj. Ali... I zato je bitno imati zajednicu da te motivira, jer svima nama dosadi s vremena na vrijeme. Onda poželiš uzeti pauzu, e, onda uzmeš pauzu i ako je ta pauza preduga, onda si lijen nastaviti. I ako je ta pauza kratka, onda ti se čini da ništa nisi napravio. E, i zato je važno imati zajednicu. Onda kažeš, e, joj ljudi, evo ja 3 dana već nisam radio. I onda će se... naš community na to nadoštukati. Jo, ja nisam radio 5 dana i onda mi je bilo ludilo. Ili ja sam namjerno uzeo pauzu to, tjedan dana i onda sam navalio ko budala i sve je bilo različito. Dati motivaciju da ideš dalje. I zato je bitno imati ljude koji rade ovo sve zajedno. Još jedna bitna stvar kod zajednice, a to je da se vrijeme... izvođenja, odnosno vrijeme potrebno za savladavanje sljedećeg rituala drastično se skraćuje. Jer ako radiš sam pentagrame, treba ti 2 godine da odeš dalje. Ako radiš u zajednici koja radi svaki dan i povezana je, treba ti par mjeseci da ideš dalje. I to ste svi vi osjetili kad se ovo naše društvance skupilo. Ne? Ok. Kako krećemo? Kako krećemo u veliki rad? Kao i svaka, apsolutno svaka praksa na svijetu, kreće kroz čišćenje, odnosno pospremanje. Uvijek šta god radili, prvo što ćete raditi je pospremanje. Moramo očistiti prostor gdje ćemo onda staviti novi namještaj. Ok. I u ceremonijalnoj magiji prvo pospremanje koje radimo je pospremamo osnovne elemente unutar vlastite svijesti. Znači prvo što učimo u ceremonijalnoj magiji je rad sa 4 elementa. Vatra, zemlja, zrak i voda. I naravno 5. elementom svijesti, odnosno svjesnosti koji si i ti, ali i tvoja božanska svjesnost. I
Zato je prvi ritual koji gradimo i kojeg izvodimo, takozvani mali tjerajući ili mali zaštitni ritual pentagrama. I cijelu radionicu u dva dijela imate na našem Patreonu, tako da možete početi sa radom. I naravno imate na našem webu. Prvi dio tjerajućih pentagrama je famozni kabalistički križ. Kabalistički križ je sam po sebi jedan genijalan komad rituala koji šta radi, radi svašta zapravo. Znači, povezujete sa centrom svega što postoji, kroz tvoje srce, dolje sa zemljom i onda ti još dodaje sa obje strane svjetlosnu liniju. I radi od tebe križ. Šta je križ? Ajde, odgovorite mi na chat. Šta je križ? Četiri strane svijeta, presjek prostora i vremena, jako lijepo. Susret ravni, četiri elementa. Da, sve to. Četiri elementa, definitivno. Ali šta su zapravo četiri elementa? Šta predstavljaju četiri elementa? I peti je svjesnost, sjetite se toga. Peti element je kao ekstra. A šta su onda četiri? Ajmo, magovi, ajmo. Znate li to? Ne morate biti stidljivi uopće. Sastanak za početnike. Jedno, zanimljivo. Mikrokozmos, bravo Sandra. Ko ovako stoji? Je. To što mi je prvo palo na pamet je to, to je to. Isus Krist? Šta je Isus Krist pričao? Ko smo mi? Je. Utjelovljenje božanskog. Križ su četiri elementa. Četiri elementa, od četiri elementa se sastoji ovaj naš svijet, nazovimo. I naravno taj peti koji kontrolira sve. A znači četiri elementa i križ je zapravo utjelovljenje. Utjelovljenje božanske svijesti koja je odlučila živjeti u tijelu. I imati ovo fantastično tjelesno iskustvo. I super su odgovori, hvala vam. Znači, mi kad radimo taj kabalistički križ, mi zapravo sami sebe podsjećamo. Podsjećamo dio naše svijesti koji je to zaboravio, odnosno koji to ignorira, uporno ignorira, da smo mi božanska svijest koja se spustila u ovo tijelo. I da, ja sam sin Božji, čer Božja, šta god hoćeš. Ali isto tako, ja sam ta božanska svijest i dok govoriš taj, dok recitiraš mantru za kabalistički križ, ti zapravo kažeš ja sam gospodar ovog postojanja. I to ulazi nesvjesno u tebe. Toga ti ništa ne moraš biti svjestan, zato što čak i kad si svjestan, tvoj đuro će se buniti na to. Ali tvoje nesvjesno to jako dobro razumije. Osim toga, kabalistički križ radi vrlo, vrlo konkretne stvari tu za nas. To je centrirate, uzemljite, odmah te dovede u centar. Ne moraš 15 minuta meditirati. Možeš samo napraviti kabalistički križ i tu si. Jasnoća. Ne misliš više o prošlosti, budućnosti. Konkretni si. Tu si. Ti zapravo s time hoćeš reći, ok, ja sam tu, i ja sam svjestan. Ok. Nakon kabalističkog križa krećemo u crtanje pentagrama i u taj mali tjerajući ritual pentagrama. Nećemo ga raditi danas, samo pričamo o ritualima. Možete ga raditi uz radionicu, puno bolje. E sad, mali ritual pentagrama je znači prva stvar s kojom krećemo. Nemojte pokušavati kretiti s nečim drugim. I
To je formula i o tome sam vam pričala na radionici. To je formula za sve daljnje rituale. I kad, a vrlo brzo ga naučiš jer je vrlo jednostavan, nema tu puno, nema tu puno sad ne znam ni ja čega, teške fizike. Znači jako jednostavan je i naučiš taj, tu formulu, znači slaganja geometrijskih oblika u sve četiri strane svijeta i još s vremenom ti se doda spontano gore i dolje još dva elementa. I ti si zapravo okružen sa geometrijskim oblicima. I to je formula koju ćemo pratiti jako, jako, jako dugo. I svi rituali koji dođu kasnije će pratiti točno to. Čak i oni rituali koji su puno kompleksniji, koje ćemo raditi kad budemo išli u proučavanje samih elemenata, oni također prate istu formulu. I zato je strašno važno naučiti malitirajući ritual pentagrama. I zašto vam početak? Znači, bavimo se sad četiri osnovna elementa. Znači, tu smo na zemlji, smo krenuli smo od zemaljske ravni i bavimo se sad četiri elementa od čega je sve sačinjeno. Znači, zrak, zemlja, vatra, voda. I ti elementi su također unutar naše svijesti, unutar našeg postojanja, unutar našeg života. Zemlja kao element unutar našeg svakodnevnog života, znači naše tijelo, znači hranu, znači odnos našeg života prema, znači odnos nas prema našem životu, prema tome kako se oblačimo, na šta trošimo, kako se hranimo, da li vježbamo, da li čistimo kuću, da li pospremamo sebe i to je element zemlje. Element zraka unutar naše svjesnosti je vezan za naš um, ali također i za pranu, odnosno životnu energiju. I vezan je znači za taj naš intelekt, za našu maštu, za mogućnost vizualizacije, i za dušu. Znači, element zraka je vrlo, vrlo, vrlo velik. Zapravo, svi su elementi dosta veliki. Kad krenemo u proučavanje samih elemenata, ćete vidjeti koliko duboko to može ići. Zatim, element vatre je vezan za naš fokus, za našu strast, za našu volju, koliko smo čvrsti reći da, koliko smo čvrsti reći ne. I kako radite ovaj tjerajući ritual pentagrama, tako će vam biti jasnije vaše namjere, tako ćete jasnije i komunicirati te svoje namjere, imat ćete fokus na svoju želju. I želje unutar elementa vatre su strahovito važne i želje u životu općenito su strahovito, strahovito važne. I svi koji idete na strast znate da vas pilamo i tjeramo da pišete dnevnike želja zato što moramo probuditi vatru unutar sebe. Jer u našem svijetu vatra je dosta krivo shvaćena. Umjesto želja, onog šta bi ja htio za sebe, mi imamo natjecanja, mi imamo nadmetanja, mi imamo ambicije, mi imamo interese koji nisu naše želje. Kad je tebi ugrađeno neko vjerovanje kad si bio mali, tipa ne znam, moraš imati jako puno novaca ili moraš imati diplomu, nemam pojma čega. To nije tvoja želja, to je ugrađena želja, odnosno to je ugrađen interes neke vrste. Ono što ti hoćeš je vratiti se u srž samoga sebe i shvatiti šta ja hoću od života, kako ja želim živjeti. To vam je element vatre. I ostao nam je element vode. Element vode su naravno naše emocije, naši odnosi i sve u toj domeni, što svi znamo da je ogromno. Okay. I znači, mi kako krenemo raditi ceremonijalnu magiju, znači krenemo od tih osnovnih svjetovnih stvari i počinjemo pospremati elemente unutar naše vlastite svjesnosti. Kako to počinjemo raditi? Znači, mi ne razmišljamo o tome da okreneš se na istok i tamo crtaš pentagram za zrak, okreneš se na jug, tamo crtaš pentagram za vatru i tako dalje i tako dalje. Ti ne razmišljaš o tome dok crtaš pentagram, ti radiš svoje, ti udišeš svjetlost oko sebe, guraš je u zemlju i nakon toga crtaš sa svojom mudrom mača ili svojim štapićem, crtaš geometrijske oblike,
radiš s njima to što trebaš raditi. Ne razmišljaš o tome što to znači i ne moraš. I tu je magija zapravo. I to počneš raditi i odjednom se tvoje ponašanje počinje mijenjati. Nije samo ponašanje, počinje se mijenjati i razmišljanje i naša akcija. Znači, kako ćemo iznijeti te svoje, šta god, htjenja, riječi, šta god. I mic po mic mi zapravo razvijamo tu svjesnost o vlastitoj radosti postojanja. Tu se moramo vratiti. Radost postojanja. Zaljubljenost u vlastiti život. Toliko smo izdevetani sa svim stvarima koje su nam se dogodile u životu, sa svim učenjima kojima su nas učili. Sve je to ok, hvala im na tome. I zato smo tu. Zato što smo shvatili da ne želimo više biti namlačeni sa 1000 gluposti, nego želimo biti zaljubljeni u svoje vlastito postojanje, u svoj vlastiti život. I tu kreće to famozno pitanje ko sam ja. Zato kreće to famozno pitanje. Mi zapravo se želimo vratiti svojoj pravoj prirodi. Naša prava priroda je čista radost i čista ljubav. I mi smo prirodno zatelebani kompletno u same sebe i naše postojanje. I onda se na to nakalemilo hrpetina kakica, kako bi rekla Ines. I mi zapravo sa tjerajućim ritualom pentagrama mi ćemo kakicu po kakicu i hrpe kakica istovremeno i želimo doći do svoje vlastite srži. I kako to radimo? Tako se u magijskom ovom dijelu rada spajaju takozvani krug i kvadrat. Mislim da smo o tome pričali u radionici ili negdje jesmo već. Taj famozni krug i kvadrat. Znači, šta mi radimo sa tim pentagramima? Mi crtamo oko sebe, znači na svakoj strani svijeta mi crtamo geometrijski oblik. I to je zapravo u jednoj formi kvadrata. Istovremeno povezujemo taj geometrijske oblike sa blještavom zrakom svjetlosti koja ide u krug oko nas. I mi zapravo dajemo našem nesvjesnom umu tu informaciju da smo mi i kvadrat i krug. I sad ću vas opet pozvat. Šta je kvadrat? Malo prije smo pričali o tome. Kvadrat je materija, kvadrat je zemaljsko. Kvadrat su 4 elementa. Da, sve što je tu, sve što je na našoj zemlji, sve što je u ovoj realnosti, je forma kvadrata. A šta bi bio krug? Kakav je krug? Beskonačan, tako, nema kata, božansko, beskrajno, hvala. I da, kvadratura kruga, spoj božanskog i čovjeka, imate Leonardo da Vinci, inače radi ovaj naš rad. Čisto da znate. On je bio jedan od tih koji su radili ovaj naš rad. I dok radimo, znači, naše pentagrame, mi također na tom našem nesvjesnom nivou razvijamo tu uniju naše solarne i zemaljske svjesnosti, takozvane, odnosno te svjesnosti o našem višem postojanju. Mi zapravo konstantno cimamo, dozivamo naše više ja. Konstantno pingamo. Jesi tu, ti koji si veći od mene, ti koji si ja. I svi mi znamo da mi nismo tijelo. Mislim, znamo. Znamo da unutar nas postoji sila koja živi ovaj život, ako ništa drugo. I postoji to famozno više ja, ili šire ja, ili veće ja, kako god to nazvali. Šta neki kažu da je duša, neki kažu da je šta god, dio duše koji se tu inkarnirao, i tako dalje, i tako dalje. Znači, mi konstantno pingamo naše više ja i malo po malo po malo dobivamo konekciju sa našim višim ja. Naše više ja je ono mudro ja koje zna šta je za nas dobro, koje zna gdje trebamo ići, koje zna odgovore na naša pitanja. I to je također jedan dio tog ujedinjenja našeg božanskog i tjelesnog dijela nas.
I ta naša zemaljska svjesnost o kojoj sad tu pričamo, znači šta znači zemaljska svjesnost? To je svjesnost jednog bezjaka, tako ćemo to reći, bez kritike, bezjaci uživaju u svom životu. Znači to su ljudi koji kompletno žive u 3D, koji gledaju televiziju, koji misle šta je na Instagramu, koji čitaju vijesti o celebritima, koji se natječu, koji imaju zavisti, koji svašta nešto rade. I da se razumijemo, oni dubinski uživaju u ovom životu. I o tome imate na našem predavanju egzistencijalna perverzija, sve je rečeno. I međutim, e da, i ti ljudi koji se bave tako svojim 3D životom, imaju jako, jako puno pažnje stavljaju na van, na druge ljude. Na to šta je ko rekao, na to šta će ko misliti, na to šta drugi očekuju i tako dalje. Ne? I svi znamo tu vrstu postojanja, svi smo prošli kroz te faze u životu. Ne. Tvoja viša svjesnost, ova prema kojoj ideš, to solarna svjesnost, ima fokus na pitanje ko sam ja i šta ja hoću. I kako da manifestiram okolnosti koje mi trebaju da ja budem sretan i da širim ljubav. Okay? To je više ja. Znači, ovaj ritual ti to radi. Znači, mali pentagrami, slažeš te elemente oko sebe i vi zapravo možete cijeli život raditi samotjerajući ritual pentagrama i dogodit će vam se sve što vam se treba dogoditi na putu magije. O tome ćemo pričati isto danas. Znači šta se događa na tim koracima. Ali da radite samo taj pentagram, trebalo bi duže vremena, ali bi radio. To što jednostavno djeluje. Ne? I kako ti čistiš i razumijevaš te osnovne elemente svoje zemaljske svijesti, znači počinješ se ponašati drugačije. I dalje živiš u svijetu, i raduješ se svemu svjetovnom, hvala Bogu, nismo tu došli bez veze. Ali mijenjaš svoje navike, mijenjaš svoje ponašanje. I na primjer, mnogi od vas su tamo pisali na Telegram grupi da su prestali pušiti, da ne znam, da su počeli zdravije jesti, da su počeli vježbati. To se događa spontano, to se događa kao rezultat rituala, bez da si ti tu puno o tome razmišljao. I to je ono tiho znanje o kojem Ines i ja pričamo. To je ono kad se stvari počnu kroz tebe spontano događati, a ti ih puštaš da se događaju. Jer kužiš iz dana u dan da imaš sve veću i veću, sve veće i veće povjerenje prema kreaciji. Povjerenje prema svojem višem ja koje zna šta radi. On zna bolje od ovog uma ludog koji samo kalkulira šta će diće. To tvoje više ja zna puno, puno mudrije procijeniti šta ti treba. Ne? I znači i dalje smo tu u tom našem 3D-u, ali mijenjamo svoje iskustvo i fokusirani smo na sebe, na svoje bivanje i na to šta bi mi htjeli od života. I onda kako čistiš sve stvari koje ti više ne služe, tako mic po mic izbacuješ iz života sve što ti više ne treba. I radiš rituale svaki dan, više puta dnevno, ako možeš, ako stigneš. I onda primijetiš da recimo više ne tračaš. Da više ne lažeš. Ne da ti se. Zašto bi lagao? To je takva tlaka, čovječe. Mi lažemo zato što mislimo šta će drugi ljudi misliti o nama. To je čista ona svjesnost bezjaka. Ti to više ne treba. Samo prestaneš to raditi. I onda primijetiš mjesecima kasnije, kad ti neko kaže, joj, kako si ti pozitivna. Ne, nedavno mi je jedna žena rekla kao, joj, kako ste vi pozitivni. Je, da, postaneš pozitivan. Više opraštaš ljudima po cesti, shvaćaš da oni ništa ne razumiju, da žive svoj život, njima je sjajno, oni ne razmišljaju previše o tebi. Oni razmišljaju o sebi u kontekstu drugih ljudi, ali ne misle oni o tebi, tvojim željama i tvojim idejama. I lagano preuzimaš odgovornost za svoj život. Počinješ se truditi, aha, pa čekaj, ja znam šta ja hoću, ja ću si to i napraviti. I mic po mic ideš po ono što hoćeš. I dobiš jedan novi entuzijazam. I svaki taj korak ti donese nagradu. Dobiš novi entuzijazam, ali dobiš u međuvremenu i strpljenje. I suosjećanje. I malo po malo razvijaš tu ljubav prema samome sebi. I kako nastavite raditi ovaj ritual, tako shvaćaš da je život fenomen, da je predivan. I onda otvaraš oči ljepote i razvijaš tu ljubav prema sebi, prema životu
I posljedično razvijaš ljubav prema svemu, jer život je sve. Nisi ti tu pojedinac, ti razumiješ da je sve oko tebe isto dio tebe i tvoje svjesnosti. Ne? I kako se to sve skupa događa, tako ti postaješ sve sretniji, sretniji, sve mirniji, sve zadovoljniji, sve zahvalniji. I kao posljedica šta se događa, počinješ širiti sreću oko sebe, tvoj svijet postane mekan, radostan, šaren, lijep. I tako se zapravo razvija korak po korak ta tvoja solarna svjesnost. Moraš prvo biti uzemljen, utaboren, tu di jesi, znači u četiri elementa, pospremljena, da si ti u centru, da si ti u svjesnosti, da si ti u miru i jasnoći. I onda te tvoje više ja može voditi dalje. I kako te ono vodi dalje, razvijaš to povjerenje u sebe, u kreaciju, dobivaš taj mir, tu sigurnost. I znate i sami da pravi majstor bilo koje vještine, dakle ovo je jednako vještina kao i budizam, kao tantra, kao yoga, i jednako se vježba, jednako imaš put, samo ovaj put puno brži, ali dobro, kako za koga možda. Anyway, znači znate da svaki pravi majstor svoje vještine je uvijek miran, ovdje u centru, da misliš, ne znam, budističkog nekog majstora. On je kompletno skuliran. Ili jogija, on je kompletno skuliran. Ili šamana, ista stvar, on je u centru. I on neće zbog tebe sad raditi nešto ekstra. Ne, on zna da se sve događa s razlogom, on nema nikakva vezivanja za bilo kakva očekivanja, on zna da je sve baš tu kako treba i da on plovi na valu života. I taj majstor, isto kao svi mi kako radimo ove rituale, počinjemo govoriti da životu. I znači sve ove vještine, znači rekla sam vam puno puta da je magija zapravo najbrži put za najbrži put za veliki rad, tako kažu moji učitelji. I iskreno, mislim, ne znam, ja sam radila u jako puno tradicija, pa onda ne mogu to reći, ali vidim po vašim rezultatima da stvarno brzo i munjevito radi. Okay. I jedina stvar za koju znam da je brža, možda je strast. Evo, to je jedina stvar koja je brža. Mislim da je, a strast vjerojatno najbrža na svijetu trenutno. I zahtjeva rad na jednoj drugoj razini. Ne? Gdje sam stala? Ok. I onda, kako napreduješ kroz rituale, tako će ti se događati, znači da kroz rituale počinješ razvijati tu takozvanu solarnu svjesnost i ona će kulminirati u velikom ritualu heksagrama gdje pozivaš svaki dan kroz drvo života, pozivaš sunce, odnosno tifare. O drvu života ćemo sljedeći tjedan. Pozivaš Tifaret koji je zapravo tvoj srčani centar, tvoje sunce unutar tebe i onda tu dobivaš svog anđela čuvara i tako dalje. Znači, stvar se razvija kako ti počinješ polako učiti komunicirati sa arhanđelima, takozvanim arhanđelima. Svi vi koji radite već pentagrame, znate da arhanđeli su dio tebe, to nije ništa izvan tebe. Nije da ti dozivaš nešto šta, ne znam, neko biće koje leti svemirom i koje će, a vidi, čuo sam ime Rafael, pa to sam ja, sad ću ja tu sletit. To nije tako. Či ti dozivaš dijelove sebe zapravo kroz te ideje arhanđela i sve što ti se pojavi je uvijek dio tebe. Znači, svi elementi unutar magijskog rada su u nama. Čak i Holy Guardian Angel je u tebi. To je dio tvojeg višeg ja. I kad ti se pojavi čuvar praga, o kojem smo pričali prošli tjedan, malo na satsangu, taj strah, pojavi ti se strah, i to na početku rada, pojavi se to što zovemo čuvar praga, taj strah je unutar tebe. I to znate svi vi koji ste ga prošli. Kako se on događa? Ti jedan dan radiš svoje pentagrame i odjednom te preplavljuje strah. Da li je to strah od toga da je ti, joj, neko je još u sobi, osjećam neku čudnu prisutnost, neko me gleda i zapalit će me ili šta god već. Događa se taj strah i on je tvoj. On nije entitet izvan tebe. Ne?
I kako budemo prelazili velove na drvu života, o tome ćemo pričati kad budemo sljedeći tjedan pričali o drvu života. To su sve dijelovi tebe. Znači, ti prelaziš na drvu života, imaš tri vela za preći i sva tri su strahovito važna za tvoj život. Ne? I sad ćeš da su to sve dijelovi tebe. Isto kao i sefire na drvu života, svi elementi na drvu života i općenito cijeli svijet je dio tebe, ali dobro, sad ćemo se vratiti malo natrag. Znači, mali tjerajući ritual pentagrama, apsolutno prvi ritual koji radiš. Učiš formulu, čistiš stvari koje ti više ne trebaju, jer sjećate se Solve i Koagula je ta famozna magijska formula, čišćenje, odnosno rastavljanje i sastavljanje. Znači, ovo je dio rastavljanja. Međutim, sadrži, svaki ritual u sebi sadrži to nesvjesno sastavljanje, nesvjesnu koagulu. Nije ona nesvjesna koliko je tebi nevidljiva. I ona dođe spontano kroz rad. Da li ima pitanja oko rituala pentagrama? Vidjela sam ovdje pitanje, Kristina kaže: sami po sebi rituali nemaju toliko utjecaja na nas ili značenja ako mi u njih ne vjerujemo, to jest ako im ne pridajemo važnost. Kao što ste pričali da talisman može biti bilo koji predmet ako mi njemu pridodamo značenje i začaramo ga. Znači, ako ti radiš svaki dan svoje pentagrame, mislim, kako im ne daš važnost? Mislim, sve što radiš svaki dan, ti tome daješ važnost, svjesno ili nesvjesno. Ako tračaš svaki dan, ti tome daješ energiju. Ako radiš ritual pentagrama svaki dan, ti tome daješ energiju. I ne morate o tome razmišljati. Znači, rituali su prekrasni sami po sebi zato što ne zahtijevaju nikakav ekstra napor. Jednostavno ustaneš sa svoje stolice i odradiš svoje pentagrame. Ne razmišljaš ni zašto, ni kako, ni kada, ništa. Ne moraš misliti ništa. Sama činjenica da si ih napravio, dao si energiju u to. Znate i sami da koliko energije date u nešto, toliko će vam se energije vratiti natrag. I to je odgovor na ovo, na ovo drugo pitanje koje imamo na chatu, a to je: možemo li više od dva puta dnevno raditi ove rituale koje smo do sada naučili? Odgovor je da. Ako vi imate puno, puno, puno vremena, radite ih svo slobodno vrijeme koje hoćete. Jedino što vam se može dogoditi je takozvano pregorijevanje meridijana. Okay. Kad kažemo zgorili su nam meridijani. Šta znači izgorili su nam meridijani? Znači, ako napravite previše rituala u kratko vremena, ne da vam se raditi. Imaš otpor prema tome da sad ustaneš i napraviš ritual. I to će vam se sigurno dogoditi po putu. Kad tad će vam se dogoditi da vam zgore meridijani, bilo na nekom novom ritualu. To je vrlo, vrlo često kad dobijete novi ritual za raditi unutar svoje prakse, onda se spržite taj dan jer vam živčani sustav nije navikao na to. Samo to. Tako da malo po malo, ako imate puno vremena u životu za raditi rituale, malo po malo produžavajte te rituale i znači nemoj odmah sad napraviti 7 puta dnevno, jer ćeš izgoriti. I onda ti se 3 dana neće dati ništa raditi. Znači, napravi 3. Ili ako si na jednom bio do sad, napravi 2. Pa sutra napravi još 2. Pa za 3 dana dodaj još jedan. Znači, malo po malo, korak po korak. Možete, neće vam se ništa dogoditi, osim što će vam rezultati rada biti brži. Okay? Pitanja. Suzana pita: na čemu nam je fokus dok to oživljavamo? Suzana, molim te, pojasni mi ovo. Šta to znači na čemu je fokus? Sad sam ti rekla da ne moraš imati nikakav fokus, odnosno imaš fokus na to što radiš. Znači, ti imaš fokus na svaki dio rituala pojedinačno. Prvo uzimam svjetlo, guram ga u pod. Nakon toga crtam svoj pentagram. Tu je moj fokus. Znači, fokus je na jednoj stvari. Nemojte razmišljati šta ćete kuhati nakon rituala. Ok.
razmišljati o tome je li neko odnio smeće ili nije, jer onda ne radite ritual. Raditi ritual znači biti kompletno unutar rituala. Znači, ako crtam pentagram, ne razmišljam o tome šta mi je ona kućka jutros rekla. Okay? Nego crtam pentagram. To je sve što radim. Znači, tu ti je fokus. Pita Jelena, da li je moguće da je poslije samo 10 dana rituala počelo nekakvo čišćenje, tako veliko da ja već 2 dana plačem, ophrvala me neka velika tuga i potpuno sam rastavljena i ne mogu se pokupiti. Da, Jelena je. Poslije samo 10 dana rituala. Kad kažeš samo 10 dana, to je 10 dana. Znači, mi smo postali ovdje jako moćni jer nas ima jako puno. I osjećat ćete velike, velike pomake unutar svojih rituala. Ja sam osjetila strahoviti pomak kad ste se svi vi pridružili mojem ritualu. Okay? Strahoviti pomak, ono kvantni skok se dogodio. I ovo vam je apsolutno rezultat rituala. Znači, već smo o tome negdje na našim Telegram grupi pričali, baš o tom plakanju. I zna se dogoditi da izlaze emocije koje nisu izašle na vrijeme. Da li je to ljutnja, da li je to frustracija, da li je to sve ono što nismo izbacili u trenucima kad je to trebalo izbaciti, ne znam kad je to bilo. I uopće nije bitno kad je to bilo. Ono što želiš je to pustiti van. Tako da ako ti se plače, sjedi i plači. I to je lijek za sve. Ksenija kaže, primijetila sam da sam prisutnija kada stavim povez i onda je iskustvo intenzivnije. Da, kad zatvorite oči, iskustvo je intenzivnije. Možete staviti povez, to isto jako fora. Jelena pita, kaže, Sanja, nekoliko puta si rekla da su želje važne. Hoće li ovo raditi ako ne znam još što želim? Apsolutno. Znači, mi kad krenemo u ovaj rad, mi nemamo pojma šta mi hoćemo. Nama treba dosta vremena da razvijemo željenje. Tako da, apsolutno. I u ostalom, u prvom ritualu, a to je taj ritual tjerajućih pentagrama, vi ne postavljate nikakvu namjeru. Nema namjere, nema želje. Nisi došao do, ne znam, Rafaela i rekao, čuj Rafael, ja imam namjeru, hoću to i to. Toga nema u prvom ritualu. Baš zato jer mi nemamo želje, odnosno mi ne znamo šta su naše želje. I to će ti se razvijati kroz sljedećih nekoliko rituala. Pita Iva, ako nas đuro smota i slučajno izgovorimo krivo ime Arhanđela i odmah se ispravimo, moramo li sve ispočetka ili možemo nastaviti? Možemo nastaviti. Možemo nastaviti. Sve je okej. Okay. Ti znaš koga zoveš. Kušiš. Čak i ako... Znači, biti će situacija kad će vam biti teško vibrirat, zato što će biti, ne znam, bit će to u avionu ili vlaku ili negdje ćete biti, gdje ima ljudi i onda ćete raditi ritual u tišini ili ćete ga raditi mentalno. Znači, zatvorit ćete oči i zamislit ćete sebe ispred sebe kako crta pentagrame i vibrira imena. Okay? To je malo naprednija verzija rituala, ali doći ćemo i do toga. Tako da, sve ok, samo nastaviš. Ok, Kristina pita da li ima negativnih posljedica. Ovisi što znači negativno. Znači, ne postoji negativno i pozitivno. Postoji samo tumačenje tvojeg uma šta je negativno i pozitivno. I ako pitaš da li će neki ljudi otpasti iz tvog života, odgovor je da. Da li će neke navike koje si voljela otpasti iz tvog života, ako su loše za tebe, hoće. Zato što čistiš sve što ti više ne treba u ovom trenutku. I ako smatraš da je to negativno, onda je to negativno. Ali ono što zapravo radimo s ovim ritualom je mi ćemo čistimo smeće i otvaramo prostor za nove stvari, za novog ja. Za onu puno, puno bolju verziju sebe za koju svi znamo da je imamo. Suzana pita, radim jutarnju večernju praksu, a u toku dana još malo mentalno odradim pentagrame, da li je to ok? Je. Kad budete ispraksirani u pentagramima, onda ćete moći dozvati ih momentalno. Znači, ja znam hodat cestom i aha, iz nekog razloga mi je palo na pamet da mi trebaju. Ja često radim rituale nevidljivosti i slične stvari, to se isto radi s pentagramima. I onda samo napravim
četiri komada oko mene, mentalno dozovem sve dijelove, gore, dole, ljevo, desno, pospremim se u hodu. To će vam se s vremenom otvoriti ta vrsta vizualizacije. Okay? Da ćete zapravo imati cijelo vrijeme pentagrame oko sebe, kad ih budete htjeli. Eto. Milica kaže, od kad radim rituale, cijela moja porodica se mijenja kao da i oni svi rade sa mnom. Da. Kako vi mijenjate sebe, tako se sve oko vas lagano mijenja. Zašto? Zato što mi kroz vrijeme zapravo preskačemo u realnosti. Da sad ne smijem previše zabrijati u to, jer već sad vremena pričamo. A nismo još došli dalje od prvog rituala. Ok, možemo mi to. Znači, kako sebe mijenjate, tako vam se mijenja svijet. I zato vam se događaju sinhroniciteti. I zato vam susjeda donese bijelu košulju, a vi ste baš to jutro mislili, joj, kako bi mi dobro došla jedna bijela košulja. Zato se to događa. Jer zapravo skačeš u onaj svijet koji ti se sviđa. I Nives kaže, meni se dešavalo da zablokiram i ne znam dalje. Ne mogu nastaviti ritual. To je trajalo jedan kratki period, možda tjedan dana. Ako u sličnim situacijama prekinem ritual u sredini, da li je to ok? Ovako, to ti je bio čuvar praga koji te zablokirao i jednostavno se više ne možeš sjetiti šta ide dalje. Ne možeš se sjetiti kako se zvao onaj Erhanđeo. Lude stvari ti se događaju, lude. To ti je čuvar praga koji se... Eto, probudio taj čas. Probudio se na ovaj način. I ako prekinete ritual u sredini, samo si oprostiš i bilo bi dobro da tokom tog istog dana se vratiš i napraviš ga iz početka. Bilo bi dobro. Nije nužno, ali bilo bi vrlo dobro. Idemo mi dalje. Drugi ritual kojeg sam ja vas učila, koji nije jako vezan za ovu našu formulu, je srednji stup. Srednji stup je za čudo neovisan o ritualu pentagrama i možete ga raditi neovisno, možete ga raditi samostalno, što za ostale rituale nije slučaj. Možete ga raditi potpuno samog i on će vas... Mislim, radili smo jednu malu verziju sad na početku, ritualni početak, jednu malu verziju srednjeg stupa smo radili sada. Što ti on radi? On te stavlja u centar, on te priprema za meditaciju i on ti daje direktno iskustvo drva života, tih dijelova tvoje vlastite svijesti kojih nisi svjestan. On te vraća kompletno u utjelovljenje, znači vraća te u centar, u tijelo, u srednji stup. U tvoju jasnoću, tvoju čistoću. I ono što je meni uvijek bilo jako drago kod srednjeg stupa, a baš nedavno isto tako na našoj Telegram grupici neko napisao da umjesto kave ujutro ja napravim srednji stup. Znači, da ti neko buđenje, energizira, jako, jako, jako energizira i fantastičan je osjećaj kad napraviš srednji stup. Stvarno, ko da si se nekako sastavio. I kaže, možete ga raditi bilo kad, bilo di. Možete usred sastanka izaći malo, otići u hodnik, malo se posložiti, vratiti natrag. Relativno kratko traje i kako budete vježbali, možete ga malo iskratiti kad vam je jako hitno da se vratite u centar. Šta radi srednji stup? Stavlja nas u balans između dva stupa života, između blagosti i strogosti, između ljenosti i discipline, između hedonizma i strogoće prema samom sebi. Znači, mi stalno u ovoj našoj zemaljskom postojanju, mi smo ko klatno, pa malo smo nesretni, pa smo malo sretni, pa smo malo u euforiji, pa smo malo tužni, pa malo smo ljuti, pa malo smo laki, malo smo naki. I zapravo naš đuro, naš um, konstantno bacaka ili lijevo ili desno. I dokle god si tako, malo ljut, malo sretan, malo tužan, malo razočaran, malo frustriran, lala, nisi u centru i ne možeš doći do svog višeg ja. Ne znaš šta hoćeš, stvari ti se događaju slučajnim manifestiranjem. Ono što hoćeš je ravnoteža i to je ono što ti daje ova praksa. I
Srednji stup nisam stavila na Patreon, samo zato da ne prebrzate. Znači, treba prvo početi raditi mali ritual pentagrama i zadržati se na njemu, pa bar 2-3 mjeseca. I onda na to dodajte srednji stup. Imate radionicu na webu i s vremenom će ja dodati to i na Patreon. Da. I imali pitanje o srednjem stupu? Aha. Kaže Jelena, uvijek radim rituale na večer i po noći, da li je to u redu? Je, pri čemu srednji stup će te energizirati, pa ti vidi kako će ti to ići sa spavanjem. I svi pozivajući rituali će vam dignuti energiju. Znači, tjerajući rituali se rade na večer, jer te oni smiruju. Pozivajući rituali, bilo bi bolje da ih odradiš preko dana, ali evo, ja isto priznajem, ja radim vrlo, vrlo često kasno na večer. Sve. To traje. I znam to raditi dugo, dugo, dugo i kasno. Meni je to okej. Okay. Tako da probajte. Nema pravog odgovora. Pravi odgovor si ti. U ceremonijalnoj magiji jedini pravi odgovor si ti. Okej? Okay? Gdje na webu da tražimo radionice? Znači, radionice na webu su vam na webu We Are Supernaturals. Znači, naš službeni web site. Tako da, možete googlat Sanja Ines. To ćete vas odmah odvesti na naš web. Nikakav problem. Pita Milica, možemo li u srednjem stupu da dodamo i ostale sefire? Da, možete. Ostale sefire imaju svoje vibracije, trebate ih naći i možete ih apsolutno dodati. Znači, srednji stup, bilo bi dobro da srednji stup radite a bar 6 mjeseci prije nego što dodate ostale sefire. Zato što srednji stup prvenstveno je napravljen da te stavi u centar. Znači, da ti budeš u svojoj jasnoći, u svojoj pravoj prirodi. Kad dodaš ostale sefire, koje zapravo, mislim, ja dok radim srednji stup, ja ih vidim oko sebe, ali toliko volim taj moment centriranosti da sam odustala od dodavanja ostalih sefira. Ali ja vjerujem da svako od nas mora proći taj dio puta. Tako da s vremenom kako radite, probajte to raditi par mjeseci srednji stup i onda probajte dodati te sefire. Znači, one će vas izmaknuti iz centra i dati će vam i ostale dijelove drveta života. Da li to želite ili ne, to je na vama. Dakle, definitivno daje ti jasnoću, ali ako imaš još nešto neočišćeno unutar tvoje svijesti, to će izaći na površinu. Pa, evo, na vama. Ne? Aha, pita Ines, nakon što pređemo na srednji stup i dalje radimo pentagrame. Da, pentagrame radite za uvijek. Znači, male tjerajuće pentagrame radite dokle god radite praksu. Praksu radite kako biste došli do svjesne smrti, što znači da male pentagrame radimo za uvijek. Okay. Njihova forma će se mijenjati, vidjet ćete s vremenom. Dogodit će vam se neke promjene u praksi i to je ok. Nemojte ih raditi sami, nego pustite da se promjene dogode. Kad kažem ovaj redoslijed, to znači radimo sve. Znači, radimo prvo tjerajuće pentagrame i na to radimo srednji stup. Srednji stup kao takav je poseban ritual i napravio ga Israel Regardije i on jedini može stajati samostalno. Okay? Jedini, osim samih pentagrama koji su početak. Ali ono što ja puno više volim je prije srednjeg stupa napravi pentagrame. I onda će ti srednji stup biti puno jači. Okay? Sljedeći ritual koji radimo, dodajemo ga, znači, natjerajući pentagrame. Srednji stup je opcionalan. To vidite. Srednji stup je za početak opcionalan, ali ja bih ga uvijek dodala na to mjesto broj 2. Treći ritual koji radimo su pozivajući pentagrami. Pozivajući pentagrami, isto ih imate na našem webu za sad, su nadogradnja na male tjerajuće pentagrame. Ovo su mali pozivajući pentagrami. Postoje i veliki pozivajući pentagrami, koji su posebno prekrasni, jedva čekam da vas to naučim. Ali,
Prvo radimo male pozivajuće pentagrame. Oni su nadogradnja natjerajuće, puno su jači, slijede istu formulu. Zapravo jedina razlika u pozivajućim pentagramima je što ti crtaš pentagrame iz drugog smjera, znači crtaš ih od gore prema ljevom kutu, ne? Odnosno od spirita prema zemlji umjesto od zemlje prema spiritu. I puno, puno, puno su jači, zato što pozivajući pentagrami uključuju tvoju namjeru. Okay? I znači prvo si se očistio, a sad pozivaš energije i sile elemenata. Znači počinje koagula, počinje sastavljanje, počinje usmjeravanje tvoje volje i namjere. I kad počneš to raditi, ne čini ti se da je razlika velika, dok ne napraviš taj ritual i onda sjedneš i kažeš wow, ovo je bilo puno, puno više energije. Sam osjetila, dobila, okusila, nego kod tjerajućih pentagrama. Ne? I, znači, formula je ista, samo je namjera drugačija. I budući da postoji namjera, ti si u tom svemu jači, ti si u tom svemu centralni element. I pozivajući pentagrami te uče kako usmjeriti svoju volju i kako se fokusirati na nešto što hoćeš. Mi smo u ovoj našoj zajednici radili pozivajuće pentagrame kao samo inicijaciju. Zašto? Zato što mi nemamo red. Mi nismo ni masoni, ni ne znam, svi ovi drugi slobodni zidari, niti smo Zlatna Zora, ništa od toga nismo. Mi smo skupina entuzijasta koji vole raditi ovaj rad. To je ono što mi volimo biti. Ne želimo imati dogme. I da jesmo red, vi biste imali inicijaciju, imali biste potpisivanje zavjeta, imali biste, ne znam ja, dat krv za ne znam šta. To smo mi sve izbjegli i napravili smo kroz pozivajuće pentagrame samo inicijaciju. Znači, samo inicijacija je tvoja potvrda tvoje namjere da želiš raditi veliki rad. Okay? I znate i sami, ako ste probali ovaj ritual, da on sadrži rečenicu: ja, moja namjera je završiti veliki rad u ovom životu. Okay? To je zapravo samo inicijacija. I ta namjera je toliko velika da ja svih ovih godina što radim taj ritual nisam našla nikad veću namjeru od te. Znači, ja svaki put se sjetim kao idem napraviti pozivajuće, i onda napravim pozivajuće pentagrame i kao sad ću ja staviti neku svoju namjeru. I onda se sjetim, ali čekaj, mislim, nemam veću namjeru od ove. Mislim, ovo je moja primarna namjera, je želim završiti veliki rad u ovom životu i proći svjesno kroz smrt. To znači završiti veliki rad, između ostalog. Ima tu puno drugih stvari. Ne? Završiti veliki rad u ovom životu znači probuditi apsolutno sve dijelove svoje svijesti. Za mene nema veće namjere od te. Vama je dano da par mjeseci radite sa tom namjerom i da onda ako osjećate da želite neku drugu namjeru tu staviti, možete tu staviti neku drugu namjeru. Vidjet ćete kad počnete raditi taj ritual. Ne? Znači, šta radi taj ritual? Manifestira tvoje želje. Znači, moraš biti jasan šta hoćeš. Ne možeš brljati sa svojim željama već tu. I tu nam se počinje događati to buđenje vatrice u nama i tu nam se počinje događati to buđenje neke strasti za životom, nekog većeg ja, neke osviještenosti o konekciji sa svima oko nas. Osviještenosti o toj vezi koju imamo sa višim ja. Više ja počinješ čuti njegov šapat, ti počinješ osjećati, aha, ovo mi je dobro, ovo mi nije dobro, ovdje, ovim putem nećemo ići, iako ima puno para i zvuči sjajno, onako, nećemo ići tamo, to tvoje više ja. Znači, počinješ naslućivati taj šapat svog višeg ja i to je ludilo od osjećaja. I počinješ biti samostalniji u životu, počinješ kužiti da se oko tebe sve što se oko tebe događa, se događa zbog tebe i za tebe. Sve što vidiš je neki znak i putokaz za tebe, jer stvarno je.
I s vremenom, znači, počinješ ostvarivati te svoje želje i počinješ vidjeti kako se oko tebe rola sve ono što si ti ikad htio zapravo. U međuvremenu, sad je ovo mala sugestija, bi bilo super početi pisati dnevnik želja. Bilo bi super početi pisati dnevnik želja tu negdje, okay? Ako još to ne radite. Šta to znači dnevnik želja? Znači svaki dan zapišeš 20 želja. Zašto je to bitno? Zato što 20 želja je puno želja. Okay. Možeš se sjetiti tri želje za taj dan. Ono. Želim da, ne znam, da me nazove prijateljica, želim da je vani sunce i želim se rolat na roleru. Ali onda treba smisliti još 17. I onda počneš kopati duboko po sebi i onda se sjetiš, aha, pa ja sam kao mala htjela ići u Egipat. Pa da ono to zapisat. Ja želim letit prvom klasom. Baš bih htjela probat kako je to. I tako krene. I svaki dan 20 komada i mogu se ponavljati. Okay? Bilo bi dobro. Nije u ovom formatu ceremonijalne magije po kojem mi radimo, ali je jako, jako, jako korisno, pa je to više moja sugestija. Ne? E sad, znači, od pozivajućih pentagrama ćete dobiti ono što trebate, ne nužno ono što želite, ali pokazat će vam vaša vlastita očekivanja i pokazat će vam svu maštovitost kreacije da ispuni vaše želje na najrazličitije moguće načine. Bude ludo. Znači, od toga da ti arhanđeli nalaze ključeve, do toga da recimo, evo vam primjer. Znači, živjela sam u Meksiku jedno vrijeme. Meksiko je opasan. Samo mi iz Balkana, mi uopće ne percipiramo te neke stvari. Ka šta, ono, sama žena u dva ujutro vozi bicikl po mraku. Znači, nema svjetla nigdje, nema ulične rasvjeta, ne postoji i tako dalje. I ja sam išla s neke ceremonije i sad neke curke mi kažu, joj, Sanja, kao što ti sama ideš biciklom, to ti je daleko, imaš pol sata biciklom do svoje kuće, kao, znaš, ovdje su stvari opasni, ja mislimo, ideš, kao, nije mi palo na pamet uopće. Ma nema frke nikakve, sad ću ja to odmah riješit. Bum, tres, pentagrami, arhanđeli, idemo. Znači, to je bilo takvo dobro bicikliranje, nikog nisam srela, bilo je predivna noć, savršena. Dobiš neku sigurnost u samoga sebe. Ne kažem da je to sad rezultat toga, ali mislim da je. Okay? I znači s vremenom ćete imati pentagrame i arhanđele oko sebe stalno. I ono što sam vam rekla, moći ćete raditi taj ritual bez da sad crtate, dozivate i sve to zajedno, nego ga samo postavite oko sebe. To znači raditi svaki dan, konzistentno, redovito i sjetiti se da je ponavljanje majka znanja. Okay? Pozivajući pentagram, isto imate na webu za sad. Da li ima pitanja? Uj, to je koliko pitanja. Da li ima pitanja o pozivajućim pentagramima? Ines pita koja je razlika između tjerajućih i pozivajućih. Pa sa tjerajućima tjeraš, a sa pozivajućima pozivaš. Samo ime mu je njegov program. Kao što sam rekla, sam ritual se ne razlikuje puno, osim u tom kontekstu što ti doslovce pozivaš svjesnost da uđe u zemlju, dok tjeraš zemlju da ode iz tvoje svjesnosti. I onda još postoji jedan mali dio gdje komuniciraš sa arhanđeljima, koji je jako, jako, jako bitan. Ne. Magdalena pita da li je moguće da u snu napredujemo kroz rituale. Kaže, ja sam trenutno na samoinicijaciji, međutim, puno prije nego što sam s time krenula, sanjala sam da radim heksagrame. Taj san mi se zna ponavljati. Osjećaj je kao da sam u snu spojena na sve što je ova naša zajednica usvojila, neovisno o tome gdje sam ja kao ja na tome putu. Da. Ovo je kompleksno pitanje, Magdalena naša, divna. Odgovor je da. Pogotovo ako svjesno sanjaš, možeš u svjesnom snu raditi rituale i onda su oni 1000 puta jači. Okay. Ovo nije baš početničko pitanje. Ali da, mi kad smo se odlučili imati ovu zajednicu, ući u ovu zajednicu, početi raditi ovaj rad, mi smo se spojili svi zajedno na jedno naše veliko energetsko polje. I da, događat će vam se i ove stvari, a to je da znate ritual.
iako ga nikad niste radili. Ok? Desi se da ti sad trebaš napraviti, ne znam, meni se to dogodilo sa velikim ritualom heksagrama, iako ja nisam imala ovako žestoku zajednicu tada, imala sam samo par svojih kolega. Znači, to je veliki ritual heksagrama, o tome su svi pričali kako je to je strašno kompleksno, trebaš to sa knjigom, nikako to ne možeš naučiti, to ima svega tu unutra. I sad krenula ja, i sad prvi put sam to s tom velikom knjigom, ogromna je ta knjiga, to sve smeta mi ta knjiga. Jedna sam je negdje usred rituala odložila na pod i samo sam ga završila sama. Ja sam shvatila da ja to znam. Odakle ga ja znam, nemam pojma. Nekoga mi ga je prenio nekako. Ili sam se uspjela povezati na neki egregor, ili sam se uspjela povezati na neki paralelni život, šta god da to je. Odgovor je jupi. Ne moram nositi veliku, tešku knjigu, znam ga sama raditi. Mua, divota. I nastaviš raditi. Ok? Tako da Magdalena je. Spojena si jako i ti si pogotovo spojena na sve nas. Tako da vrlo je moguće da si počela raditi heksagrame u snu. Ako si tek na samoinicijaciji, ako si tek krenula sa samoinicijacijom, pusti da prođe bar 2 mjeseca. Ajde, pusti da prođe bar 2 mjeseca prije nego što počneš raditi heksagram. Čisto da se to ustabili. Okay? Da ne dodaš previše vatre. Jer mi sa ritualom heksagrama dodajemo elementa vatre. To u ovom trenutku bi bilo malo puno. Josipa pita, ako želimo nešto konkretno materijalno manifestirati, u prizivajućima kažemo namjeru. Koliko dugo vremena treba dok se to ne ostvari? Da, možeš. Možeš. Znači tamo di je dio, kad ti ideš od arhanđela do arhanđela sa svojom vodom ili s čime već, i kažeš, Rafael, spusti svu svoju snagu i moć u mene kako bi ja manifestirala to, to i to i to. Možeš reći to što hoćeš. Pazi šta će ti se manifestirati, zato što naše manifestacije jako ovise o našim uvjerenjima. Znači, ako ti misliš da nisi dovoljno dobra ili se jako bojiš, evo ti primjer. Recimo da se jako bojiš javnog nastupa, a htjela bi nastupiti na festivalu ispred 10.000 ljudi. Ti dođeš Rafaelu, kažeš Rafael, ja bih htjela manifestirati svoj nastup ispred 10.000 ljudi. E, ali ta namjera prođe kroz tvoj strah da će se to dogoditi doista, kojeg ti možda nisi jako svjesna. Okay? I onda se dogodi neka polumanifestacija. Ali načelno ono što sam ja naučila je momentalno se ispunjavaju želje. Znači, zadnji put kad sam radila jednu bitnu stvar i činilo mi se da će trajati mjesecima dok ja to, baš mi je nekako bila teška ta želja mi je bila, znači, u roku od 1 dana sam dobila manifestaciju direkt natrag toga. Tako da, ovisi koliko si duboko u praksi, ovisi koliko srčano to hoćeš i koliko si čista. Uvijek vam je kod manifestacija bitno koliko ste očistili sobu da unutra može ući to što hoćete. Evo. Kroz koje vrijeme nakon tjerajućih možemo početi sa pozivajućim pentagramima? Da li ima neki drugi znak da smo spremni za njih? Da, tvoje više ja ti počne javljati da si spremno za njih. Da li to znači da razmišljaš o tome i kao joj, napeto mi je? Ako osjećate napeto mi je, a bez tjeskobe, vrlo, vrlo često ste spremni na dalje. Ja sam rekla, pa ono 2-3 mjeseca, budući da nas je puno i svi radimo, prva grupica koja je krenula sa tjerajućima, mislim da smo mi radili jedno 6 mjeseci prije srednjeg stupa. E. Znači, mi smo radili prvo 6 mjeseci, a samo tjerajući pentagram. Onda smo dodali srednji stup i onda nam je trebalo još par mjeseci da dodamo pozivajuće pentagrame. No, kako smo ovdje u velikom broju, možeš nakon par mjeseci osjeti 2, 3, 4, osjeti. Nives pita da li se želje mogu promijeniti i na osobno zdravlje. Gle, zdravlje ti je uvijek triki. Zato što sve što je vezano za zdravlje prođe kroz tjeskobu i brigu. Znaš, ali apsolutno, apsolutno ja bi pitala. Traži iscjeljenje. Ono, idi, Rafael ti je onaj koji iscjeljuje.
idi kod Rafaela, pozovi Rafaela na sve četiri strane i traži iscjeljenje. Valentina pita zašto ne mogu ostvariti svoju materijalnu želju kroz samoinicijaciju. Pa rekla sam ti sad da možeš, samo je pitanje na koje to dogoditi. Kreacija je jako maštovita kod ispunjavanja naših želja. Tako da, eto, to je ono što vam mogu reći. Jelena kaže, ja sad shvaćam da sam se malo uplašila. Dobrodošla, Jelena. To se zove čuvar praga. Sve je tako živo i sve je tako lako sa tim ritualom. Odmah vidim boje, žubori mi voda gdje je Gabriel, gori mi ruka gdje je Mihael. Tako mi je nekako to prirodno da me, vjerujte mi, uplašilo. Da, jako je prirodno. Zato što se to sve ti. Mi samo vraćamo sebe natrag, mi upoznajemo same sebe. Eto. I da, srećemo se sa samim sobom. Tarot. Aha, tarot. Znači, ja sam vam stavila na Patreon sve epizode tarota i naš rad je zapravo krenuo sa tarotom. Tarot nije nužan za veliki rad, uopće. I tarot nije dio rituala. Tarot je meni jako, jako, jako drag i puno pomogne kad se baviš s time, zato što tvoje nesvjesno dobije puno informacija kroz tarot i počne ti reorganizirati tvoju svijest bez da ti uopće percipiraš da se to dogodilo. I tarot ti da povjerenje u više ja, u kreaciju, to da je naš vanjski život ogledalo našeg unutarnjeg, tako dalje, tako dalje. I ono što mene najviše veseli od svega je to što sam upoznala par žena, za sada nismo dečke upoznali, koji to rade, koji su poslušali radionicu ovu koju vi sad imate na Patreonu otvorenu, a poslušali su radionicu tarota i sada žive od tarota. I ja sam presretna, apsolutno presretna, jer da, želiš raditi svoju strast. I znate da mi se u tarotu bavimo tot tarotom, znači tarotom Alistera Crowleya, zato što ja koristim njega i znam šta on može napraviti. I ako vidjet ćete u radionici tarota, nemojte se zezati sa kartama. Karte su strahovito važne. Uzmite tradicionalne karte. Imate dvije vrste tradicionalnih karata, samo dvije. Okay? Jedna od njih je tot tarot, a drugi je tarot Zlatne zore. Odnosno, kako se ono zove? Ryder Smith, tako nešto. Ok. Kaže Katarina, kod tjerajućih pentagrama ja se osjećam u kvadratu i kugli i interdimenzionalno, ali ne vidim baš pentagrame. To je ok. Elementi ti se pojavljuju s vremenom. I znaju izblijediti s vremenom i mijenjati se s vremenom. Sve je ok. Ima ljudi kojima je teško vizualizirati i onda im bude teško u početku raditi to sve zajedno. Zato imaš ruke. Okay. Zato rukom radiš pentagram, rukom probiješ svjetlo. Ono, tako da imaš cijelo svoje tijelo koje radi. Tako da to je skroz ok. Eto. Idemo dalje. Znači, nakon što odradite pozivajuće pentagrame, znači kakav nam je za sad redoslijed? Tjerajući pentagrami, srednji stup je za sad opcionalan, za sad, neće biti opcionalan za uvijek. I pozivajući pentagrami. Okay? Imamo tri rituala koje smo prošli za početnike. Ono što vam slijedi je mali ritual heksagrama i tu radionicu isto tako imate još uvijek na webu. E sad, mali ritual heksagrama, kao što mu ime kaže, postoji veliki, isto kao što postoji veliki pentagram, jer to je napredno gradivo. Mali ritual heksagrama je jako jednostavan. I radi na jednoj novoj razini naše svijesti. Znači, mi i dalje radimo sa elementima, ali na jednoj višoj razini, na jednoj planetarnoj razini, iz perspektive Sunca, ne iz perspektive Zemlje. Jako je jednostavan, slijedi osnovnu formulu pentagrama, znači nemate puno se šta gnjaviti oko toga. I dodaje nove elemente, dodaje nove vibracije, dodaje novu mantru zapravo u naš sustav, dodaje tu mantru Ararita, koja je fantastična sama po sebi.
jer sve je jedno i ja sam to sve i ja sam to jedno. Okay, to je ono što Chiara Rita zapravo kaže. E sad, kako se uči mali ritual heksagrama? Isto kao i pentagram, znači ima tu formulu. Prvo radimo kabalistički križ kao okvir, kao početak. Znači, prvo radimo kabalistički križ, u sredini nam je ritual pentagrama i nakon pentagrama radimo ponovno kabalistički križ. Znači, ta formula naših rituala je uvijek zaokružena. Znači, postoji početak i kraj. I kad radimo s pentagramima, početak i kraj pentagrama, svih i velikih, je kabalistički križ. Znači, kabalistički križ prije pentagrama i kabalistički križ poslije pentagrama. Kod heksagrama radimo ono što zovemo lux, odnosno analiza ključne riječi, što je tako glupi prijevod. Onda to lux je puno, puno zapravo bolji i slikovitiji naziv za ono što radimo. Je ritual kojeg mi stavljamo na mjesto, znači zamislimo formulu, stavljamo na mjesto prvo i zadnje, taj takozvani lux. Lux je prvom izvođenju malo kompleksan i dignu se svakakvi obrasci otpora na njega. Uvijek kad vam se u ritualu dignu obrasci otpora, znači da je dobro. Znači da je sjeo tamo gdje je trebalo sjest. Znači da je piknuo tamo gdje je bolno. E to volimo i to tražimo. To je ono što nam treba da probudite dijelove svijesti. Znači ovo je piknulo u neku dio svijesti kojeg smo bacili negdje u nesvjesno. I luk sam po sebi kao komad rituala je fantastičan i radi nevjerojatne stvari. Znači sam taj početak, znači prije nego što uopće krenemo na heksagrame, luks po mom mišljenju je puno, puno dublji ritual nego heksagram. Okay? Srećom pa ga imamo na početku i na kraju heksagrama. Šta radi taj famozni luks? On te povezuje direktno sa drevnim učenjima, sa tvojom pravom prirodom, sa suptilnim znanjem, povezujete sa božanstvima u raznim iteracijama, sa Ocem, Sinom i Duhom Svetim, između ostalog, sa Ozirisom, Izidom i Apofisom, znači sa tom cijelom koncepcijom Boga, pod navodnike, znači to veliko trojstvo i to je generate order destruction, znači stvaranje, red i uništenje. To je to veliko, to je veliko trojstvo. I to su Brahma, Višnu, Šiva. To je velika majka, veliki otac i uništavatelj. Znači uvijek te tri, to je veliko trojstvo, tri elementa koji su u konstantnom izmjenjivanju na ovom našem materijalnom svijetu. Znači lux te kompletno poveže s time, s tom idejom na tvom nesvjesnom nivou. Naravno da radi i križ i radi svašta radi i križ i kuglu i svašta radi unutar samoga sebe. I energetski se povezujemo sa drevnim znanjima, sa svojom pravom prirodom, i sa svojim višim ja, naravno. Ali kao da te luks povezuje na još jednoj razini više od tog višeg ja. Kao da ide još više prema izvoru. I vidjet ćete kad krenete to raditi, vi izazivate ta egipatska božanstva. Međutim, to su zapravo iste energije kao Isusa ili Marije ili Višna, Višnu, Brahma, Šive. To su sve iste vrste energije. Tako da luks je vrlo, vrlo snažan ritual koji nas zapravo povezuje s tom našom primordijalnom prirodom i sa našim samim postojanjem. Znači, kad radimo heksagrame, unutar heksagrama nam je i taj ritual luks. Luks kao svjetlo, da, i drugi naziv za njega je analiza ključne riječi, odnosno analysis of the keyword. I kad uđete u mali heksagrame, znači, oni su doista jednostavni, ali osjetit ćete da vam se diže vatra. Jel to već neko osjetio? Mislim da je neko pisao na neki chat. Ne? Da. Znači, ritual kako ga imamo za sada i ovo je sad skoro pa kraj početničkog dijela. Znači, je tjerajući pentagram, središnji stup, pozivajući pentagram, mali heksagram. Za ove sve četiri rituala pa vam treba
pa ne znam, ne mogu procijeniti koliko vremena, pola sata, manje od pola sata. I ostao nam je zapravo još samo jedan jedini ritual na putu, nazovimo, na toj prvoj razini magije koju radimo. A to je ružin križ. Ali prije toga ću pitat da li postoje pitanja vezana za mali ritual heksagrama. Ono što sam zaboravila reći, znači na našem webu imate ritual, mali ritual heksagrama. Oni su i pozivajući i tjerajući. Isto kao i pentagrami, ovise o smjeru na koji crtate, u kojem crtate te trokute. Ne. Ali to ćete sve znati kad uđete u sam ritual. Ovo što sam ja danas htjela je objasniti vam koji je redoslijed i šta zapravo jedan početnik treba raditi. Nadam se da je to uspjelo. Jel ovo uspjelo? Ok, hvala. Čisto da znate kako šta ide. Ja bih tako voljela da je meni neko ovo ispričao. Tako da da. Ok, da li postoji pitanje oko heksagrama? Jeste počeli raditi to? Neki jesu, neki nisu, dobro. Da, ne, da, ne. Ne mora vas uopće biti strah heksagrama. Samo vam treba dobra podloga pentagramska. Ok. Iako su lijepi, iako su veseli, imaju neko veselje, neku lakoću imaju heksagrami. Nekako kad to napraviš kao da si izdahnuo i kao da ne, imam osjećaj kao da malo lebdim iznad zemlje kad napravim heksagram. Baš je neki super feeling, neke lakoće. Eto. Tako da ne mora vas biti ništa frka toga. Amna pita, zanima me teorija heksagrama i razlika tjerajućih i pozivajućih. Pa razlika je ista kao i kod tjerajućih i pozivajućih pentagrama. Osim što su heksagrami tjerajući i pozivajući zapravo priprema za velike heksagrame. Okay? Oni su zapravo priprema za velike heksagrame koji su puno dublji, puno dublji. I sa velikim heksagramima mi prizivamo neka nova bića. Mi kod ovih malih heksagrama nemamo bića. Zašto? Jel znate zašto? Ne prizivamo arhanđele, ne prizivamo nikoga. Znate zašto? Da vas vidim. Ok, odgovorit ću. To je zato što Lux već ima prizivanje. Ok. Početak i kraj rituala već ima prizivanje. Zato. Ok. Znači ovako, imamo pitanja. Znači, razlika tjerajućih i pozivajućih je tjerajući čiste dijelove tvoje svijesti, a pozivajući pozivaju dijelove tvoje svijesti. Konkretno kod heksagrama, znači mi se bavimo tom našom primordijalnom božanskom prirodom, znači Boga koji stvara, održava i uništava. I bavimo se vlastitom smrću i životom zapravo kroz taj luks. Ne? Jer ti kad kažeš Oziris je poginuo, Oziris je umro, Oziris je oživio i Oziris se ponovno rodio. Zapravo pričaš o sebi. Okay? Ti ćeš umrijeti, ponovno ćeš se roditi. Možda ne kao tvoj ego, ali dio tebe, tvoja energija će se ponovno roditi. Energija se ne može uništiti. I znači, dobivaš to poimanje zapravo te osnovne istine o životu i smrti, a to je da si neuništiv, da si ti u tvojoj primordijalnoj božanskoj prirodi potpuno neuništiv i da se rađaš i umireš i stvaraš ovo sve. I znači kod čišćenja, znači čistiš i dalje elemente, ali na jednoj malo više razini, znači još ideš suptilnije u čišćenje u odnosu na pentagrame. A kod pozivanja heksagrama zapravo pozivaš elemente u njihovom čišćem, odnosno višoj razini. Znači pozivaš još jasnije svoj, recimo, ne znam, element vatre. On je prvi u heksagramima. Znači ti u heksagramima prvo što radiš je prizivaš element vatre, odnosno prizivaš svoju vlastitu volju, svoju strast, probudi se vatro u meni i daj mi da te osjetim na novoj razini. Okay? Ista stvar je sa svim ostalim elementima. Znači,
radiš na dogradnju zapravo na pozivajuće pentagrame. Eto, sam to dobro objasnila, vam to jasno. Okay. Pitanje. Kaže, da li mi se čini da si nekad rekla da se heksagrami mogu raditi i bez pozivajućih pentagrama? Da, ali ne bez tjerajućih. Znači svaki put kad krenete raditi ritual, svaki put kad krenete raditi ritual, prvo što radite je tjerajući pentagram. Zašto? Zato što čistimo hram. Okay. Mi otvaramo vrata našeg hrama za sve rituale koji dolaze. Koliko god kompleksni rituali bili poslije, prvo što ćeš raditi je tjerajući pentagram. Prvo. I onda, ako si spreman za pozivajući heksagram, napravit ćeš pozivajući heksagram. Možeš. Možeš. Ovaj redoslijed koji ja pričam je redoslijed učenja. Puno više nego redoslijed rada. Okay. Sad ću vam reći redoslijed rada. Da li bi preporučila da se tjerajući heksagrami rade uvečer sami kao za čišćenje dana ili ga radimo uvijek uz pentagrame? Oni se uvijek rade uz pentagrame. Zato što prvo želiš očistiti bazu, a onda želiš očistiti nadogradnju. Okay? Znači, zamisli da su ti elementi vode, vatre, zemlje unutar tebe. Znači, prvo sa pentagramima radiš ovaj osnovno brisanje, poda, metlom recimo. A onda heksagrami idu u dubinsko usisavanje, okay, toga svega. I nekako ja ne bi radila ništa bez pentagrama. Ja sam probala, sam naravno, svi moramo probati te stvari. Falilo mi je to, znači mi sa pentagramom radimo i puno više stvari od toga. To je, mi kažemo, mi sad počinjemo raditi, mi otvaramo naš hram, mi ćemo sad ovdje raditi ritual koji za opće dobro i za nas i za povratak svojoj pravoj prirodi i tako dalje i tako dalje. To sve zapravo kažeš bez riječi sa tjerajućim pentagramom. Tako da ja bih ga napravila uvijek, ali vi slobodno eksperimentirajte pa vidite. Eksperimentiranje u magiji je vrlo dobrodošlo, samo pazite da ne pregorite. I pazite da ne idete nespremni u kompleksne rituale. Tu zna biti onda, budeš nekako umoran, uzmu ti energiju umjesto da ti je daju i tako. Samo bih vam rekla da nemojte raditi puno, puno ovih naprednih stvari. Ono, još. Evo, ima vremena. Ok. Gdje smo stali? Aha. Znači, jedino što nam nedostaje za ono što zovemo baterija neofita je sklop rituala s kojim krećemo u ceremonijalnu magiju. Jedino što nam nedostaje i što ćemo raditi čim budete spremni je ružin križ, takozvani Rose Cross. I to je apsolutno prekrasno, jako je jednostavno, najjednostavniji od svih rituala kojeg sam vas učila i koje sam ja učila. Slijedi formulu, naravno, i priziva Kristovu svijest. I doslovce budi Kristovu svijest u nama, znači budi ljubav u tebi. I meni bude predivno raditi taj ružin križ, zato što on meni miriše. Znači, ja imam mirisnu senzaciju kad radim ružin križ. Znači, to je wow. Wow. Jako je jednostavan, kažem, slijedi formulu. I jedino zašto ga još nismo radili je zato što ja čekam da vi dobijete dovoljno vremena između svih ovih rituala da možemo krenuti dalje u to. Vrlo je kratak, i ono što radi, kao ekstra je dodaje elemente enohijanskog jezika u samu strukturu analize keyworda, odnosno Lux. I Lux se radi isto na početku i na kraju ružinog križa, ali na kraju ružinog križa još dodajemo malo enohijanskih riječi, točnije četiri, za četiri elementa. I enohijanski je taj anđeonski jezik kojeg su kanalizirali John Dee i Edward Kelly, i koji direktno pričaju sa arhanđelima, odnosno tim dijelom naše svijesti.
I vidjet ćete, vibriranje tih riječi je totalno fantastično, ali cijeli Ružin križ je apsolutno prekrasan. Tako da to nam još samo slijedi da završimo taj prvi, tu prvu stepenicu na putu ceremonijalne magije. Znači, a kad imate ovu cijelu formulu, ne morate nikad više raditi ništa više od toga. Ali ćete htjeti. Zato što nakon toga slijede veliki pentagram i veliki heksagram. I to je to. Ono, to je to. I naravno slijede rituali koji su za ovo i ono i za svakakve stvari. Ne? Tako da evo, to vam je kompletan recept, tu bateriju neofita, kako to mi volimo reći. I to su ta baterija neofita, zašto se zove baterija, ne? Zato što ti vraća tvoju energiju natrag. Tebi vraća sve dijelove tvoje svijesti natrag u tebe. I odjednom ti postaneš velik, postaneš moćan, postaneš jasan samom sebi i fokusiran si na ono što hoćeš i na to kako ćeš izmanifestirati u svom životu sve što ti treba. I kako radiš ove sve rituale, znači budeš sretan, budeš miran, budeš jasan, budeš bistar. Tako da, ne znam, taj recept je jednostavno fantastičan. E sad, što se tiče samih rituala, znači nabrojali ih jesmo, možete neke stvari dodavati i mijenjati. Znači, kad naučimo ovo sve, recimo da smo sad naučili sve ove rituale, prvo ćete uvijek raditi tjerajući pentagram. E sad, nakon toga ćete raditi tjerajući heksagram. Ok. I nakon toga ćete odlučiti da li ćete raditi ružin križ ovdje ili na samom kraju. To će biti na vama jer ružin križ je zaštitni ritual zapravo. Okay. Nakon toga ćete odraditi pozivajuće pentagrame. Nakon njih ćete staviti pozivajuće heksagrame. Srednji stup ja stavim uvijek na kraj. Meni srednji stup nekako jako kao da mi to sve skupa u zemlji što sam radila. Tako da ja ga uvijek radim na kraju, ali s njime možete biti maštoviti. Možete ga staviti na početak, nakon pentagrama, možete ga staviti u sredinu, možete osjetiti sami kako, kakav će vam tu biti redoslijed s njim. Moja sugestija je na kraj. Znači, kako ja radim, radim tjerajuće pentagrame, radim pozivajuće pentagrame, pardon, radim tjerajuće pentagrame, radim tjerajuće heksagrame, radim pozivajući pentagram, radim pozivajući heksagram, radim ružin križ tu, jer mi tu paše, i onda radim srednji stup. Ok? To je moj neki recept. Ali tu istražite. Jako zgodno je spojiti tjerajući pentagram i odmah nakon toga tjerajući heksagram. Vrlo je logično da ide tako. Ok? I uvijek se sjetiš da na početku tjeraš. Na početku protjeruješ sve što treba, čistiš, meteš i onda dodaješ ono što hoćeš na čisti pod, a ne na prljavi pod. To je to. Ne. Da li ima pitanja? Aha, ima pitanja. Dobro. Da li ružin križ može ići nakon tjerajućih i na kraju? Dva puta u istom ritualu? Može. Apsolutno može. Ako sjetite potrebu da ponovite bilo koji od ovih rituala unutar svog rasporeda, da pače. Znači, jedini uvjet je prvi tjerajući pentagram. To je to. Ostalo, plivaš. Vidiš kako ti paše. Iva pita, da li je jako važno koliko glasno govorimo o ritualima? Ja sam uvijek u polu glasu da ne probudim obiteljicu ili susjede. Pa, bitno je vibriranje. Znači, to su mantre. Okay? To su mantre što mi radimo. Znači, bitno je da cijelo tvoje tijelo vibrira. Ja isto zadnje vrijeme, ja sam sad u Premanturi kod mojih roditelja i radim na terasi. Imam veliku terasu. Premantura je izrazito tiho mjesto. Nema nikakve buke. I ako ja pustim glas, čuti će me cijelo selo. Tako da ja isto malo prigušim to sve zajedno, ali se trudim da mi cijelo tijelo vibrira. Tako da možete, i kad kažeš Rafael, može biti tiše, ali da osjećaš da ti sve unutar tebe vibrira. I to je nekako moj recept za vibraciju.
Josipa hoće pitat nešto jako napredno, ali odgovorit ću ti. Kad naučimo velike pentagrame i heksagrame, da li mali ostaju svakodnevno? I kad naučimo sve to, onda ćeš nas učiti još neke rituale. Da, da i da. Znači, mali tjerajući ostaju za uvijek. A umjesto pozivajućih velikih i pozivajućih malih, stavit ćete velike pozivajuće. Okay? To nije sad. To nije sad. To je nekad kasnije. Okay? Ja bih da prije toga prođemo elemente, 3 mjeseca po elementima da radimo, da upoznate kako izgledaju rituali, ovi pravi magijski rituali, i da žešće uđemo zapravo u te elementarne dijelove svoje svijesti i puno bolje to pospremanje ti je, odnosno to pospremanje ti je puno vidljivije kad radiš tako direktno i ciljano rituale po par mjeseci. I nekako sami sebe uvedemo u tiho znanje. Puno nam je to tiho znanje jasnije. Sve te spoznaje koje se nama događaju u našem nesvjesnom počinju nam biti svjesne kad radimo takve rituale. Ne? I nekako ja volim prolaziti kroz te elemente zato što svaki put je sve dublje i tu ima jako puno toga što mi želimo spoznati o sebi. I 3 mjeseca je zapravo jako malo. Znači, u Zlatnoj zori, moj učitelj, jedan od mojih učitelja je baš potekao iz Zlatne zore i on me naučio te rituale elemenata. On kaže da su oni po 3 godine radili element po element. Ali mi smo u novom dobu. Mi smo brži, ima nas puno. I mi ćemo krenuti sa 3 mjeseca, pa ćemo vidjeti kako će nam to ići. Pa ćemo možda htjeti ponoviti, jer je jako je duboko, jako je zanimljivo. Spoznaš o sebi nevjerojatne stvari, ali stvarno. Tako da ne bi sad duljila previše, jer ovo danas nije tema. Ali kad budemo krenuli u to, evo, ja ću vas pozvati da krenemo svi zajedno, to sve zajedno u nekom trenutku, kad završimo ove prve rituale. Ne? I nekako ovaj cijeli rad, što će vam dati? Dati će vam tu jasnoću vlastitog postojanja. Dati će vam jasnoću šta ja hoću od života, tko sam ja. I s vremenom će ti dati puno, puno bolju kontrolu nad umom, nad tim luđakom koji unutra brije. Puno, puno bolju kontrolu. Dati će ti veliku radost. Veliku radost. Znači, mislim, budeš sretan zapravo cijeli dan. Samo budeš sretan. Ne treba ti razlog da bi bio sretan, jer si sretan. E. I kad očistiš dovoljno gluposti sa svoje jezgre i kad se probude ti tvoji dijelovi svijesti, onda budeš svjestan koliko si zapravo radostan cijelo vrijeme. Vratiš se ono neku dječju radost. Ne? I naravno, ono što je ključno, ono što je bitno i ono što nas sve vodi u ovom svemu je razvijamo ljubav prema samome sebi. Razviti ljubav prema samome sebi ima jako, jako puno koraka. Mi kad krenemo tim putem, nama se čini kao, aha, pa da, okej, trebalo mi je vremena, ali sad sam se napokon zavoljela. I onda ide korak dva. Kad kažeš, aha, vidi, ova ljubav je dublja nego što sam mislila da je. I onda imaš korak i 3, 4, 5, 6, puno. I ulaziš sve dublje i dublje u ljubav prema životu. I kako razvijaš ljubav prema životu, tako razvijaš ljubav prema cijelom svijetu. I to je ono što te čini najsretnijim. I tvoju okolinu činiš jako sretnijim jer si sretan. I tvoja okolina je jako sretna kad si ti sretan. Iz jednostavnog razloga zato što jesi. Ne treba ti povod. Ne? I tako mic po mic po mic stvarno dođeš do onog što ti kaže taj veliki rad, a to je da postaješ sve bolja i bolja do najbolja verzija samoga sebe. To je nekako, to je taj rad, veliki rad. A o tome sad, o cijelom velikom radu ćemo mi pričati svo ovo vrijeme što pričamo. Zato što puno puta ćete čuti, zato što vrlo često i Ines ja to svedemo na, skratimo tu cijelu stvar, kao što je veliki rad je svjestan smrt. Ne, veliki rad je svjestan život.
Ok? Svjestan život, di si sretan, di ti vidiš kako se sve se preslaguje onako kako ti hoćeš. I stvarno je tako. Znači, cijeli svemir se presloži da bude tebi onako kako si ti htio. I živiš jedan radostan, svjestan život. I širiš oko sebe radost i ljubav. I činiš svijet boljim mjestom. I to je to. To je veliki rad. A ovo sve dalje proći ćemo svjesno kroz smrt i tako dalje. O tome ćemo pričati kad dođe vrijeme za to. To je samo jedan mali dijelić velikog rada. Ali ono što je bitno je biti prisutan. Biti tu. I uočiti da sve što se događa oko tebe se događa zbog tebe i za tebe i iz tebe. E da, pitanje oko knjiga. To sam već odgovorila. Nažalost, čitanje knjiga vam neće puno pomoći. Jedino što ti pomogne je iskustvo prakse. Možete li čitati knjige? Neke od knjiga će vas kompletno užasnuti jer ih nećete ništa razumjeti. O tome smo već pričali, to su vam knjige Crowleyjeve. Uzmite Crowleya i to je, ne kužiš ništa, jako je uzbudljivo, ali ne kužiš ništa. Čak i kad uzmete Israela Regardijea, isto je to. Ja bih voljela da je on bio veći pisac, a manji kolekcionar praksi. Jer njegova djela su dosta onako, ne znam, fali mi tu, fali mi tu. Damien je moj učitelj. Damien je napisao par knjiga koje su meni jako dobre, ali nisu prevedene kod nas. Tako da ako se ne služite dobro engleskim, neće vam puno pomoći. Ja bih vam sugerirala da nastavite raditi rituale. Ne treba vam nikakva knjiga, ne treba vam nikakva filozofija. Ovo što mi budemo radili ovdje na Patreonu, s svim pitanjima koje se pojavljuju i podižu, će biti sasvim dovoljno da vam ne treba previše od toga. Tako da, što se tiče knjiga, pa osim Demijenovih, ne znam koju bi vam preporučila stvarno, jer sve je to nekako, ili te zabrine, jer ono šta je sad ovo, kako je ovo, šta je ovo, ili ti je nekako bez veze. Ne znam, nisam našla ništa što me dubinski inspiriralo. Eto, tako da tu vam stvarno ne mogu puno pomoći. Svašta sam pročitala, svega sam se načitala i ne. Pita Milica, da li uz ovo upisati strast ili ne, kakvi su efekti? Gle, strast je, kao što sam rekla, najbrži put do prosvjetljenja koji postoji. Strast radi na svemu istovremeno i puno vas ovdje ima koji ste na strasti. Znate da je to je veliki rad na kvadrat. To je veliki rad u svim smjerovima. Brži je od ovog puta, puno, efikasniji je u tom nekom kontekstu. I strast uključuje puno elemenata zapravo iz ovog što mi radimo, koji su unutar strasti nevidljivi, zato što strast je temeljena više možda na nekim šamanskim učenjima. Zapravo u podlozi strasti je učenje o Kristovoj svijesti, a do toga treba doći, ne? Tako da strast je, prva godina strasti je žestoko čišćenje i što se tiče recimo osnovne prakse koju radimo na strasti, a to je praksa rekapitulacije, ja bih to apsolutno svima preporučila. Znači, praksa rekapitulacije je promjena konteksta, promjena svih paradigmi koje postoje u tom životu. Tako da, upišite strast, ne možete ove godine jer ne primamo nove ljude. Kad budu upisi u prvu godinu, upišite strast. Ako ste spremni za drugu godinu, ako ste završili prvu godinu strasti, uz ovaj rad će vam to biti raketa. Bićete raketa. Znači, ako radite i ovo, i stvari koje radimo na drugoj godini, to će vas lansirati u svemir. Tako da, da, strast apsolutno se slaže s ovim radom. Znači, mi nismo uključile ceremonijalnu magiju unutar strasti, samo zato što smo se odlučile za šamanske rituale koji imaju puno elemenata ovih koje mi radimo ovdje. Baš zato da ne bude antipatije prema praksama. Zato što
Mi kad tek krenemo u ovu ceremonijalnu magiju i onda nam neko kaže sad ćeš nacrtati pentagrama, mi već u glavi imamo sve one sotonističke ideje o pentagramima i onda ćeš još dodati Mihaela i Rafaela i Gabriela. Odgovor je sve mi se buni. Je, a kad imate šamanske rituale, onda ti se ništa ne buni jer su nepoznati. Zato smo mi odabrali zapravo šamanske rituale kao bazne prakse u strasti. Ali oni su vam jako, jako, jako slični u ovome što radimo. Mislim, svi vi koji ste prošli prvu godinu znate za molitvu sedam smjerova. Molitva sedam smjerova je pritimači isti recept kao i mali tjerajući pentagram. Isti recept. Zato što sve tradicije na svijetu imaju isti recept za neke stvari. Tako da, evo, odgovor je da, strast. Iskoristite to, postoji strast. Ko zna di će na život odnijeti. Katarina kaže, moji frendovi žele učiti magiju od mene, ja bih ih poslala negdje dalje. Aha, ne pričaju hrvatski. Nemam pojma. Dakle, ne znam gdje da ih pošalješ. Jedino što znam su ovi surovi redovi, znači masoni i ta ekipa. Ja ne bi nikoga slala u nikakav red, zato što možda meni kao meni je to, meni nikakav red nikad nije štimao ni basa, očito i vama jer ste tu sa mnom. Mi smo slučajno svi skupa ovdje, ne? Tako da znam za redove po Europi kojih ima, ali ja ne bi baš ušla u to. Ima jedan Talijan koji je dobar. Sad moram sjetiti kako se zove. Njegov engleski nije briljantan, ali se čovjek trudi. Tako da njega mogu ti možda odgovoriti na Patreonu ću ti odgovoriti kako se zove. Aha, engleski i norveški. I ovako. Norveški nije švedski, jel da? Ovako, pitaću. Dakle, ja sad u 10. mjesecu idem na retreat kojeg će voditi jedan Šveđanin koji je vođa reda u Švedskoj, a dolaze i neki Norvežani, pa ću ih pitati. Evo, mogu ih pitati, to je jedino što ti mogu reći. Znači, Demijen, koji je moj učitelj, on nije jedini u našoj školi, Demijen je samo jedan od učitelja u našoj školi, je jako nevoljko pokrenuo školu zato što on kao takav nije jako sustavan i sistematičan. I on te uči, ali onako, kako je njemu došlo, tako on priča. Treba vremena dok ti to sve skupa probaviš. I ne postoji ova varijanta da ti da, aha, sad radiš pentagram, sad radiš heksagram, sad radiš kabalistički križ, sad radiš srednji stup, sad radiš kružni križ. Ne, toga ništa nema. Nema niti filozofije, neće ti nikad on objasniti drvo života i te neke stvari, jednostavno to nije, on nije takav učitelj. Plus, on trenutno ne prima nove ljude i ne misli ih ni primat dok mi se skupa ne pozavršavamo, a to će trajati neko duže vrijeme. Tako da to ti ne mogu ni preporučiti jer ne znam ni kako bi morali biti jako dugo čekat da se ta naša škola otvori. Mogu vam javiti kad se otvori, ali kažem nemam pojma kad će to biti. Škola se zove Magnum Opus u kojoj ja idem i to je, eto, ovakva jedna škola, pa slijedi sustav Zlatne zore, ali ne slijedi dogmu Zlatne zore. I imamo uz Demijena još neke fantastične ljude za koje nikad niste čuli i koje nikad nećete naći na Google. I to mi je sjajno što sam uspjela doći do njih. Je to. Ja ih sama nikad ne bih mogla naći odavde iz Balkana. Ne. Tako da, evo. To je jedino što znam. Sorry. I kažem ti, da, postoji ta talijanska škola koja se zove, čekaj, možda imam negdje u Academy MRA. Evo ga. Academy MRA. Sad ću vam dati link na chat. Evo ga. Dakle, znam da ovaj njihov poglavar radi na engleskom neke stvari.
Pa evo, mogu istražiti. Znam da je Demijan od njega učio i meni isto se sviđa, lik je vrlo posložen. Eto, tako. To je to. Ono što sam još htjela reći za početnike, ono što je strašno važno još za početnike, je drvo života. Drvo života će vam sjest u jednom trenutku. Sjećam se i mene, ja sam isto godinama bila izbezumljena oko tog drva života, ja šta sad to moram, ali važno je. Važno je zato što sve te dijelove naše svijesti koje mi budimo kroz ove rituale, svi ti dijelovi naše svijesti su unutar drva života. Znači svaka od sefira unutar drva života je taj jedan dio naše svijesti koji mi pokušavamo probuditi, koji pajki. I treba malo vremena, ali evo, mi ćemo početi negdje sljedeći tjedan, pretpostavljam, tako nešto. Počet ćemo sa predavanjima o drvu života, pa ćemo vidjeti gdje će nas to odvesti. Jako je korisno raditi srednji stup za razumijevanje drva života, to vam je svima jasno koji ga već radite. Imate jedno predavanje unutar Tarota na Patreonu. Ne znam koje je, morate to sami otkriti. Pitajte, sigurno neko zna. Koje je baš o drvu života. Tako da svih 8 epizoda vam je na Patreonu, pa jedna od njih se baš bavi sa drvom života, pa možete to poslušati prije nego što se vidimo sljedeći tjedan na predavanju o tome. Čisto da vam malkice uđe to u sustav. Eto. I još ću jednom samo napomenuti, znači praksa, praksa, praksa i sve će doći. 99% prakse i 1% teorije. Tako da za danas ste odradili hrpu teorije. Znači, već danas ste odradili jako puno teorije, sad je vrijeme za praksu. I kroz praksu ćete dobiti sve informacije. Ja vam ne trebam, ništa vam ne treba. Kroz praksu bi dobili sve ovo. Ovo sve što vam pričam je došlo kroz praksu. Ništa to nije došlo kroz teoriju. I dobit ćete sve informacije kako dalje sa sobom i kako nastaviti veliki rad i kako manifestirati pozitivne okolnosti i kako sebe dovesti u to stanje ljubavi, sjeće, razumijevanja. 2 sata i 7 minuta je prošlo. Kao i obično, ja ispod 2 sata ne mogu. Morat ćemo to malo skratiti jer me već boli brd. Grlo, a Sanda, hvala ti Sanda. Sanda je odgovorila na moje pitanje gdje se nalazi u kojoj epizodi Tarota drvo života je u 3. epizodi unutar Tarota. Tako da evo, poslušajte tu 3. epizodu, ne sjećam se uopće o čem smo tada pričali, ali sljedeći tjedan ćemo svakako ući nekako dublje u to drvo života. Aha, kaže Iva da ima u 5. dijelu također, imaju u 5. epizodi nešto o drvu života. Evo. To je to, dragi moji. Evo, nadam se da sam zadovoljila svu vašu znatiželju za početnike. Jeste zadovoljni? Jesmo, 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 jesmo. Hvala vam, hvala vam, hvala vam, hvala vam, hvala vam što ste tu. Nemate pojma koliko ovo mene se veseli me najviše na svijetu. Ja nisam mogla da čeka danas da krenem u ovo predavanje. Pa joj, zašto to nisam najavila za prekjučer? Tako da evo, hvala vam puno od srca, namaste. Vidimo se brzo. Sva pitanja koje imate možete postavljati na Patreonu. Za sada još uvijek ispod onih naših najava, tekstova i tako dalje. Ja to sve vidim jer mi dođe mail. Još jednom vam samo napominjem, na Patreonu se uključite one notifikacije da vam dođu mailom, tako da vam dođe mail da ne morate klikati po Patreonu za obavijesti. I to je to. Vidimo se sljedeći tjedan, jako se veselim. Grlim vas puno, radite svoje pentagrame, radite svoje rituale, uživajte u životu i budite sretni, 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 sretni. I sad ću vam svima odmjutati mikrofon, tako da se možemo pozdraviti glasno. Reći. Ćao. Jej! Ćao. Ćao Ćao. sam! Hvala vam! Ćao! Bye.